život shvaća kao put, lakše mu je poći na put. To je tajna u koju nas uvodi Došašće. Boži put vodi k ispunjenom životu. Čežnja za tim putem u čovjekove naravi. Što je više tjeskobe u životu, to je čežnja veća. Oni koji su iskusili najteže znaju što znači biti na samom dnu. Njihove su haljine crvene poput pustinje koja ih okružuje. Jedan im se pridružuje. Kod njega se već zazelenilo. Gdje se život zazeleni, zahvalnost raste sama po sebi. Drugi to novo u pustinskom pjesku moraju tek otkriti. Slušanje, gledanje, a onda i skakanje. Neka vlastita iskustva najradije bismo preskočili. I jednostavno odbacili štake života. Kako bismo opstali, najradije bismo izbrisali granice u srcu i svijetu. A rezultat tih nastojanja pobjeđuje gospodara u kući. Važno je samo odbaciti strah da ćemo ostati kratkih rukava. Jednostavno se prepustiti čežnji da skačemo. To bi bila prava stvar. A štake nas uče letjeti, upućuju prema nebu. Bog nam na svome putu se objavljuje, a Božji put nas privlači. Postaje izazovom za naša životna očekivanja. Usmjeruje naša iskustva i čežnje prema ispunjenom životu. Prorok Izaija upravo radi toga govori. Recite preplašenim srcima, budite jaki, ne bojte se, evo Boga vašega. Bog dolazi kao put. Kao bespomoćno dijete položeno jaslice, odatle počinje njegov put. Ide s nama kao suputnik u svim ispunjenim i neispunjenim očekivanjima. Nudi život koji će se preobraziti. To je kao kada u pustinji iz pjeska poteče voda. Vodene fontane tako postaju vodoskoci, snažni i svježi. Hvala Isusi Marija, dobroveče, dragi gledateljice, dragi gledatelji. Evo nas u posljednjoj emisiji ove godine. S nama je večeras jedna posebna gošća, gospođa Božena Klarić. Dobrodošli, poštovanje, dobrovečer. Hvala večer. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Pozvali smo vas zbog vašeg vjerskog iskustva. Dakle, živite vjeru godinama, ali da se nadovežemo nekako na ovu priču, možete li nam se zapravo prisjetiti onih nekih vaših prvih Božića, Božića vašeg djetinjstva, zapravo koji Božić možda pamtite prvi u životu? Pa, ja jako dugo pamtim. Od jednog stoljeća, tri četvrtine stoljeća mogu reći da je to ostalo meni u pamćenju, s tim što su kroz te tri četvrtine stoljeća, znači 75 godina, jer sad u drugom mjesecu 2020. punim 80 godina, najviše mi je ostalo u sjećanju moje djetinjstvo od četvrte godine života, pa negdje tamo do 16. godine kad sam krenula u onu, znate, osmogodišnju školu, skoro kraj osmogodišnje, treći, četvrti. Kako se slavio, kako ste vi u vašem domu? Bilo vas je 11. koliko ste bili? Moja mama je jedna žena koja je isto potekla iz obitelji i ostala je sa 5 godina bez oca. Njih 5 sestara, a tata je bio 10 godina stariji od nje, bio je željeznički činovnik. Bio je vrlo, vrlo priznat i poznat i kvalitetan. I onda su se oni slučajno na jednom vjerskom susretu sreli. I tako je bilo prije, kad znate nekoga sretnete, ako iz dobre obitelji, ako iz poštene obitelji, onda se to dogovara. I moj je otac došao i razgovarao s mojom bakom da bi on oženio moju mamu, iako je moja mama imala stariju sestru, ali to nije bio običaj da se mlađe udaju, a da se starija ne udaje. I moja je se baka s tim složila i moja je mama to pristala i rodila je koliko? 13. djece, od toga je jedan brat umro sa mjesec dana, a jedan sa godinu dana, a ostali 11 je ostalo živi, tako da sam ja rođena kao 7. dijete po redu. Ispred mene su rođene 4 sestre i 2 brata, a iza mene su rođene 6 braća i 1 sestra. Kako su izgledali ti Božići u vašem djetinjstvu? To je za nas bio poseban događaj. Božić i Uskrs, nešto je bilo posebno u našem životu. Što mi možemo kao djeca pamtiti, s obzirom da nas je bilo jako puno djece i nismo bili situirani toliko da smo mogli
priuštiti sebi nekakva veselja. I onda je se uvijek čuvalo da se za Božić malo bolje i ljepše nešto pripremi i da se djeca onako okupe oko obiteljskog stola. I nas je sam priprema Božića trajala je skoro isto mjesec dana. A najznačajniji su bili nedjelja do Šašća treća i četvrta, evo koja je sad pred nama. To su bile maternice i očići. Sad, dan očeva i maternice. Kada se isto darivala djeca na način da mi smo mame vezali, pa bi se ona morala otkupiti sa nekim smokvama, sa orasima, sa badvima, ono što je ona imala u svojoj zalihi. A tako smo isto radili sa očevima, ali su očevi obično muški članovi obitelji. Pa bi dobivali, oni bi čak tražili i on nešto malo koje je jače kao muškarci. I to je bilo jedno pred božićno raspoloženje i priprema. I onda je zadnji dan koji mi svi slavimo, rođenja našeg Isusa. To je bio dan, badnji dan. On je imao poseban ritual. Kako bi to rekao, mi nismo prvo ništa smjeli jesti. Morali smo postiti. Skroz čista voda. Tako da mama bi uvijek rekla i tata da Krist kad dolazi i rođenje Kristovo, da je to neka poseban jedan događaj koji donosi posebne milosti i za djecu i za ljude koji očekuju njega i njegov dolazak, njegovo rođenje. Jer ako smo vjernici, onda moramo vjerovati da sve ono što nam vjera nudi, da će se to ostvariti onoliko koliko vjerujemo. Vi imate tu jako zanimljivih primjera iz vašeg života. Dakle, to je, imate, čitate, dakle, zapravo otišli ste kasnije na školovanje, školovali ste, ali mladi ste se udali. Ali ja bih samo rekla, uzmimo na večer, kad bi bila ta zadnja posna večer, ako se nešto imalo za pojest, onda bi priredili se ti neki badnjaci koji su tata je sjekao to sa braćom u brdu, u njivama i udalazili bi u kuću, stavljali bi to na ognjište gdje se ložila vatra, nije bilo kao što sada ima, to su bili klasični, znate, kao ona ognjišta. I onda je mama dočekivala blagoslovljenom vodom i pšenicom je posipala. A mi smo kao djeca okolo i svi smo molili i vjerovanje i molili smo to. I onda bi sjeli tek za tu posnu večeru koja se je obično sastojala od... Zavisi šta smo kad imali, ali se je pobrinuo tata da uvijek bude nešto drugačije nego ostale dane, ali moralo je biti posno. I vrlo malo smo to jeli. Ali smo prije svakog jela mi morali moliti se Bogu. I ovdje je bilo karakteristično za taj badnju večer da smo mi morali dočekati čistog srca i duše pola noći rođenje Isusovo. Ja sam stanovala, rodila sam se u jednom selu blizu Mostara, s desne strane rijeke Neretve. I mi smo pješke išli na polnoćku. 6 km smo pješačili. I onda smo poslije mise tek mogli da nešto pregrizemo što je bilo pripremljeno za Božić. I tako smo uvijek je to se u stvari ponavljalo, ali bilo je i kićenje bora baš na taj badnji dan. Mi smo u šumi tamo bi oni ubrali običnu smreku, onako koja je oblikom izgledala kao pravi bor. I onda smo na nju mi stavljali one šišarike, bi farbali, znate, što upadaju od borova. Pa onda nekakve one, znate, svilene papiriće. To bi mi sve pripremali kao djeca i to je za nas bilo jedno od zapravo zadovoljstava, jedno veselje koje je, eto, da dočekamo ukrašen dom za sam... A posebno je bila napravljene jaslice gdje se stavljala slama i pravile su se od slame i mali Isusek i Marija i Josip i sve. I to je bilo, znate, baš ono kao iz što smo mi čitali i učili, što smo u crkvi slušali kad bi svećenici to govorili u propovjedi kako je Isus se rodio u štalici.
I mi smo tako to nastavili. Kad ste otišli iz obiteljskog doma, kad ste otkrenuli na školovanje, na fakultet, vrlo mladi ste se tada udali zapravo i rodili djecu. Ispričajte to, to je zanimljivo možda današnjim ljudima čuti koji odgađaju zapravo i brak i djecu. Najveća kazna, da vam kažem, za svo moju braću i sestre, najveća kazna je bila da nećeš sljedeće jeseni u školu. Uh-huh. E sad, pošto je nas bilo jako puno, mi nismo imali ni nekakvih posjeda da bi mogli ostati na zemlji, da bi mogli to obrađivati. To, ja sam rekla tati, ja ću ići u školu pa kako god ispadne. Ja ću raditi sve preko ljeta poslove koje god mi bude neko ponudio samo zato da ja mogu na jesen krenuti u školu. I tako je i bilo. Preko ljeta, ja se sjećam, 8 godina je bilo meni kad sam prvi put otišla u najam. A najam to je da ideš kod susjeda koja je imala 7 sinova i 1 čerku. I ta čerka, nažalost, se utopila u Neretvi i ja sam išla prat pod ove ribati, čuvati krave, čupati travu i tako sam ja svako ljeto provodila na radu kod drugih i uz to bi donijela još kući 2 do 3 kilograma brašna ili kukuruznog brašna ili nešto drugo za ostalu braću i sestre. Jer iza mene se rodilo još 7 braće, ali u to moje vrijeme kad sam ja imala 8 godina, ja sam već imala 9 nas bilo djece. Dobro. To je i onda sam nakon ja toga sa završila, ja sam mene tata pustio jer je vidio da sam ja i dobro učila, nisam bila kampanjac, nego sam bila ozbiljno, bila sam vrijedna. I ja sam rekla tati da bi ja htjela završiti školu. On je rekao ti ako nastaviš tako, ti je slobodno, ja ti neću sprečavati, nego ću ti pomoći onoliko koliko mogne. Mislim, meni je sad nezgodno to reći da sam ja kroz svoje školovanje srednjoškolsko isto tako radila, otišla bi na pijacu i pomogla prodavati da dobijem neku paru od nekoga. Ja ne znam da li neko zna, u Mostaru postoji pijaca tamo sa lijeve strane Neretve, zove se Tepa. Ja sam to pomagala prodavati i ja sam u stvari gimnaziju završila vrlo uspješno. Upisujete fakultet? I ja sam, kad sam bila 4. razred gimnazije, na jednoj svadbi upoznam svog supruga. On je došao u pođe za djevojkom koja se iz njegovog svela udavala, za mog rođaka. I tako on, onako, momak mladić, on je 5 godina bio stariji od mene, mi se upoznamo i ja saznam da on studira u Sarajevu, 3. godina. I ja isto bila sam već pripremila se da ću i ja na fakultet. I tako smo se upoznali u tom. Ja sam bila 6. gimnazije i ja upišem se na fakultet. On je već bio 4. godina, ali meni je to sad bio problem kako ću ja sebe isfinansirati. Financijski dio je bio bitan. I on, pošto je bio stariji već imao iskustva, on je nekako mene uključio u te neke fizičke poslove u studentskom servisu. Zapravo preko studentskog servisa mi smo išli čistiti i prat, uzmo zgrade koje bi se krečile. I onda dok nismo malo više se na neki način snašli, i ja sam morala prvu godinu fakulteta završiti, imati dobre ocjene, da bi mogla tražiti i podnijeti zahtjev za dom, za studentski dom. I to sam ja nekako uspjela, ali u tom međuvremenu je moj suprug diplomirao, jer je on bio 4. godina fakulteta, ja 1. godina. I kad je on diplomirao, i već se mi skoro 2 godine zabavljamo, jer smo se 1.1.1990. upoznali, a on je negdje 6.10.1960. diplomirao i on je se htio sa mnom ženiti. On je rekao, ako ja odem u Mostar, ti ostaneš u Sarajevu, gotovo, mi ćemo se razići. Ja sam rekla, može, pod uvjetom da ja nastavim dalje studirati. I tako je to i bilo. Poslije to on je ostao raditi kao profesor jer je bio, ima neku stipendiju od Mostarske općine i radio je kao profesor u ekonomskoj školi i onda je otišao u vojsku. I srećom poslali su ga u vojsku, to je škola rezervnih oficira u Sarajevo. A ja sam u Sarajevu studirala i ovo se dogodi. Ja 3. godina fakulteta i ja ostanem trudna sa mojom najstarijom ćerkom koja danas radi kao doktorica u Vinogradskoj. I ja sam učila, polagala ispite i nju u 9. mjesec rodim i upišem redovno 4. godinu fakulteta i onda nastavim dalje opet
odgajati dijete, muž je izišao iz vojske i mi smo se vratili, i zapravo nismo se vratili, nego smo došli ono što su nam ponudili, da možemo se negdje skrasiti, da imamo samo krov nad glavom, a to se dogodilo u Čapljini smo došli. A u Čapljini, interesantno, vi svi znate prvog našeg guvernera Banke Hrvatske, Pero Jurkovića. Tada se osnovala ekonomska škola i moj muž tamo počeo predavati ekonomske predmete. I ja sam tamo, mi smo tamo našli neki stančić i tamo sam ja rodila moju Danijelu, ali Bog je tako htio da sam ja nakon godinu i pol dana ponovo ostala u drugom stanju i ja rodim drugu ćerku i četvrtu godinu fakulteta zapravo ne položim ispite, ali odslušam. I onda su mi profesori rekli da ja mogu dolaziti na ispite kad budem spremna. I tako sam ja sa dvoje djece i sa svojih 27 godina, malo manje, završila fakultet ekonomski i u Čapljini. Smo bili oba dvoje i ja sam se istog ljeta kad sam diplomirala upisala na tečaj od Bagata. Jer nije bilo prije konfekcije za djecu. I onda sam to ušila za djecu. I pružila, onda nam se opet prilika ukazala, pošto je moj muž radio jedno vrijeme kao profesor, pa kasnije načelnik za općine Čapljina, pa posle toga su ga zvali da pređe u Split, pa smo bili 15 godina u Splitu. I u Splitu sam ja već imala djecu koja su, starija ćerka imala 3,5 godine, mlađa je imala, zapravo starija imala 5, a mlađa je imala 3,5 godine. Ja sam se zaposlila, u prvo moje zaposlenje bilo je u građevinskoj firmi. Ivan Lučić Lavčević, to je građevinska firma, ali ja ostanem sa trećim djetetom trudna, sa mojim starijim sinom. I onda se ja nekako, uvijek je bilo tih naše profesije jeste tražilo, ja se pređem u školu i rodim tvog trećeg sina nakon 7 godina posle te dvije ćerke i nastavim kao profesor i dole sam u Splitu sam radila 15 godina. Smo bili sve skupa i poslije nam se pružilo prilika kad su djeca trebala na fakultet da pređemo u Zagreb i onda smo prešli u Zagreb 79. godine. I vas tako hoću sam nešto pitati. Premda ste živjeli, dakle, kako kažete, od malena vjerski život i život u vjeri. Vi, suprug, ste niste 13 godina crkveno vjenčali. Kako se to dogodilo? Ja ću sad vama ispričajte to. Ovo mislim, ovo je jedno svjetočanstvo. Istinito, ja se naježim sad kad to... Recite, kad što se toga sjetim. Ja sam vam stalno... ja sam se stalno molila Bogu. Ali ja nisam mogla primati sve te sakramente. Jer ja nisam vjenčana. Ja živim faktički u bludnom grijehu, ako ćemo tako govoriti. Mislim, to je bludni grijeh. I ja sam molila muža, iako je on bio iz katoličke obitelji, ali što su oni nisu prakticirali vjeru, to je drugo. On je bio u partiji, zar ne? On je bio, jer nije mogao. Nigde ti nisi mogao biti direktor, biti načelnik za privredu, biti ovo. Nisi bio, ako nisi bio u partiji. Mene su 100 puta zvali da idem u partiju i to prisiljavali. Ja sam rekla, može li ja moram u crku svake nedelje. I tako da sam ja na neki način žensko bila, pa me... I onda sam ja njega stvarno pritiskala. Ja kažem, Jure, daj, molim te, radi bar mene, da se vjenčaš. I meni, stvarno, meni je toliko to falilo, ti sveti sakramenti, da ja sam počela zdravstveno imati problema. I on se je malo i prepao i kad je on vidio da ja nisam dobro, ipak ja sam, ono se kaže, njegova žena, imam tu djecu i tako, on kaže, dobro, može pristati, ali samo da, ono, znaš, on pristaje, ali on to ne želi. I ja odem tamo, bila je kod Poljudovog sada stadiona, neka crkva, i sada, ja mislim, postoji crkvica, tri frata se zvalo ili nekakva crkva, i ja razgovaram sa svećenikom kao sa vama i da bi se ja vjenčala s mojim mužom. On to ne želi, on je u partiji, on ništa ne priznaje, ali ja molim vas da vi mene vjenčate. I on me nas dogovori vrijeme i ja vam moram reći da sam ja tog momenta osjetila da sam se vjenčala za vjerskog mrtvaca. I faktički jesam. Što to znači? Ali sam, znači, ja sam, u stvari, on je bio mrtav u vjeri. On nije prakticirao vjeru. Ali mene je to toliko meni dalo snage da sam ja još jače i više molila.
I jer ja sam već mogla primati sve te sakramente. Mogla sam i otići na ispovijed. Napravila sam životnu ispovijed. Ja sam sve to svećenicima rekla. I ja sam redovno išla, iako sam bila profesor, nije se to baš ni smjelo, znate, mogli smo imati problema, ali ja sam našla uvijek vrijeme kad ja mogu otići u crkvu Gospa zdravlja, kad ja mogu otići onda na rivu crkvu. Uglavnom, imala sam mogućnosti i tako sam se, i ja sam i svoju djecu i krstila, ja sam svoju djecu i firmala, ali sam sve to radila bez znanja moga supruga. Tako da u stvari su moja djeca krštena u Mostaru, moja tetka je njima. Oni su već hodali, sami su išli na krštenje. Ali sve je to bilo na neki način, moj put je bio takav da ja nisam jednog momenta posustala. Ja sam jednostavno smatrala da ja bez Boga ne mogu živjeti. Jer sam tako odgojena, tako nas je tata odgajio. Jer je moj tata uvijek rekao, i mama bi rekla, kad bi mi išli na večer na spavanje bez večere, onda kaže, Bog svojim miljenicima i u snu daje. I ja sam to doslovce bukvalno shvatila, da će mene Bog nahraniti. Doslovce da ću ja ujutru biti zdrava. I stvarno je tako i bilo. I onda smo, kad smo se preselili u Sar, ja sam nastavila moliti za njegovo obraćenje, ali je se dogodilo u Splitu. To, hvala Bogu, ja sam rekla, da su njega optužili za nekakve samovolje u firmi, jer on je bio direktor firme. Čak su ga tamo, može se neko od slušatelja, gledatelja sjetiti da poznati partizan Baja Jurjević koji je bio tamo, žario i palio Splitom, on je svoga zeta zaposlio u firmu moga supruga, tamo gdje moj suprug radio, bio direktor i on je njega htio ustoličiti i njega je trebalo smjestiti u zatvor. Tako da su oni njemu počeli praviti probleme. Ja sam se samo molila da ga, ono se kaže, spasi Bog. I oni nismo ništa mogli napraviti. Na jednom partijskom njihovom sastanku jedan smodlaka koji je bio sekretar partijske organizacije grada Splita, on je jednostavno taj dan je se odlučivalo hoće li ga se izbaciti ili će ga se u stvari zatvoriti. Oni su njeg imali namjeru da njega i zatvori. Jer su mu toliko toga nekih stvari spakirali. Tako da sam ja bila i tu malo svojeglava. Ja sam otišla u zgradu CK Splitskog, tog centralnog komiteta Splita, tog njihovog. I oni su točno na sastanku kada su trebali odlučiti o sudbini moga muža, ja sam rekla, vi ga možete izbaciti iz partije i želim da ga izbacite. Ali ako on bude mužu falila dlaka s glave, rekao ja, nekome će glava otići. Jer ja on je pošten čovjek. I ja sam tako bila, ono, znate, toliko u molitvi sa djecom, u foručina, svemu da sam smatrala da jednostavno moram i ja nešto napraviti, da ipak oni ne vide da oni mogu manipulirati s njim kako hoće. Ali su ga u stvari isključili iz partije i to je mene, ja sam se obradovala, sam rekla, eto sad možemo slobodno ići u crkvu, sad se možemo Bogu moliti, sad molim ovo, da možemo ono i tako da se... Ispunile su vam se želje i molitve koje ste. Imamo još 5-6 minuta do kraja. Volio bih da podijelite s našim gledateljima jedno vaše teško životno iskustvo. Izgubili ste jednog sina u prometnoj nesreći. Mi smo preselili u Zagreb. Tada je moj najmlađi sin imao 2 godine i nakon 20 godina, na 16 godina ukazanja, ja bi ovdje spomenula kako je mene Međugorje dojmilo na način da sam ja, pošto sam obitelj imala u Međugorju, od Čilića, bio je moja, od mog muža rođena rodica udata za Čiliće, a ja sam imala problema kod rođenja sa 4. djetetom, sa kičmom. Tako da sam čak bila skoro i nepokretna, gdje mi je profesor Dirigl rekao da ja moram operaciju kičme, što je 15% mogućnost da ću ostati, da mogu invalid biti, jer to je uspješnost vrlo mala bila u ono vrijeme. I ja sam išla u Međugorje na 16 godina ukazanja sa mojim sinom, ali na 12. dan ukazanja mene je moj muž vodio gore i ja sam tamo na Međugorskom brdu ozdravila. I od tada svake godine, pošto mi u Hercegovini imamo tu kuću gdje se moj muž vodio, mi bi svako ljeto provodili dole, ali ja sam svaki dan bila na misiji u 6 sati na Krunici, pa kasnije na misiji u Međugorju.
I 16, kad je bilo 16. godišnjica ukazanja, moj sin, taj koji je imao tad za tjedan dana je trebao imati 20 godina, on je mene i sestru vodio u Međugorje i on je meni dao naslutiti da on ima nekakav predosjećaj da će njemu brzo biti kraj. Tako da je i mojoj mami kad je išla, pitala ga baka, gdje ideš sine, Jurica kaže idem daleko, daleko. Kako ti je daleko, to kad se vraćao kad je išao prema Rijeci, u Opatiji, tamo gdje je trebao se naći sa jednim prijateljem. On je sve ostavio, ključeve ostavio, daljinski ostavio sve i sam je otišao, sjeo u auto i kad je završio 3.15 posao ovih što kruže cisterne po gradu. Znate, autoputima radi požara i svega, jedan iz podvožnjaka sjeko kod grobnika onu autoput, jer nije bilo branki, nego su bile samo ono zelenilo. I tako je on podletio po to auto i on je u stvari poginuo. On je 3 dana bio u komi. Ja sam, kad smo saznali za to, ja sam, pošto sam ja ozdrava u Međugorju i poznavala i naše vidjelice sve, osobno sam se upoznala i sa Vickom, bila s njom u razgovoru u njezinoj sobi gdje se gospa ukazivala i tamo je na tom ratištu bio i moj sin, pa su oni uvijek imali sastanke i jednu je noć ona mene nazvala i rekla da je moj sin ranjen, ovaj stariji. I onda sam ja nazvala nju da vidim hoće li moj mlađi sin ostati živ. I ona je meni rekla doslovce, poslije razgovora sa gospom, da mi upalimo svijeće, da je njegova će duša tad napustiti tijelo i da je to za njega i za njegu najbolje, a mi moramo smoći snage. A ja sam išla onda na Trsatsku gore, na Trsat, jer je to, on je bio u Sušaku u bolnici. Ja sam otišla na Trsat i samo sam klepala pred gospin kip i rekla, gospe, ja ti ga predajem. Ja sam ga rodila, ali on je tvoje dijete. I tako je bilo i poslije toga mi je bilo jako teško, jedno 3 godine. Ja mogu samo reći da me je vjera spasla. 3 pune godine sam ja imala kao jednu gromadu na prsima i zaustavljala mi je dah, ali se svaki dan, znate, komad po komad te gromade ono kido. I ja sam osjetila da ja u stvari imam svog anđela koji se moli za sve nas. I tako da sam se s tim nosila i dan danas se nosim, ali sam poslije toga doživljavala. Ali na samom brdu ukazanja, kad sam ja u stvari ozdravila, moj zavjet je bio, i to je potaklo mog supruga da on počne češće ići u crkvu, da sam ja po tom kamenjaru, po tom, nije to bilo ko danas kao što imate ono glatko kamenje, da sam ja potom je popela se bosa i vratila se bosa i ozdravila i da je moj to muž vidio i da sam ja, ali ja sam dala zavjet dokle god budem živa da ću uvijek pomagati i činiti djela milosrđa. I da nikad neću napustiti Boga bez obzira na križeve koje mi Bog bude dao. A ja sam i jako puno u tom periodu, evo sada je 38 godina od ukazanja, ja sam imala toliko puno tih kušnji i svaki put sam rekla, Bože, ti odlučiš šta će biti sa mnom. Ti si tu ili ti misli za mene. Kao što je iz Evanđelja Svetom Ivanu, kaže ti misli Isuse, ti misli. Tako ja i dan danas provedem u molitvi između 2 i 3 sata. Neko će reći nemam drugog posla. Ne, molim najčešće po noći u 2.15 kad se krunica krene na Radio Mariju i poslije onda molim svoje molitve. Već 5 godina neprekidno molim molitve Svete Brigite, pa sam molila i prije 3 godine, pa onda molila sam Svetoj Riti. Molim obavezno svaki dan nekada cijelo rožarije, znači 200 Zdravo Marija, Oče naša i tako dalje. Zavisi kako se kad osjećam. Jer ja u svakom momentu kad osjećam neku tjeskovu ili kad imam neki problem, ja sve predam Bogu ruke i ja kažem, Isuse, ti mene usmjeri tamo šta ja trebam da radim. Na koji način ja trebam iz ovog problema izići. Šta ću učiniti i ja vjerujem da je cijelo vrijeme od djetinjstva mog do danas bio prisutan
Bog u mom životu, a i sa mojom braćom i sestrama i sa mojim bolesnim mužom koji je bio 5 godina na postelji, nepokretan. Ja sam to sve sa lakoćom obavljala bez nekakvih mnogo napora i evo, hvala Bogu, sad ću u drugi mjesec 2000. godine, 2020. napuniti 80 godina. Gospođo Hladić, hvala vam lijepa na vašem dolasku i na vašem svjedočanstvu. Evo, brzo nam je prošlo ovih prvih pola sata s vama. Želimo vam sretan Božić i dalje. Ja isto želim svim gledateljima sretan Božić od Dubrovnika do Zagreba, preko Šibenika, Splita, Knina, Zadra, jer svi moji đaci, kako sam bila profesor, oni će se sjetiti svoje profesorice Klarić. Evo, pozdravljamo đake. Hvala vam najljepša na vašem dolasku. Mi se vidimo uskoro. Nakon kratke ove glazbene stanke dolazi nam Don Damir Stojić, studentski kapelan. Biće sigurno zanimljivo. Telefonski broj znate, pripremite se, možete ga zvati 017-888-595. Vidimo se uskoro. Naš Bog dolazi da obećanje ispuni i spusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi da obećanje ispuni i spusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni, ispusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni, ispusti na nas kišu milosti. Nek pada, nek pada, otvori nebeske brane.
Dragi gledateljice, dragi gledatelji, evo nas ponovno u našem Moru milosrđa. S nama je večeras studentski kapelan Damir Stojić. Hvala lijepo što ste našli vremena. Dobrodošli. Evo, Bogu hvala. Dobro, i lijepo vas našao. Dolazite s ispovjedi. U biti ste u velikom poslu ovih blagdanskih dana. Dakle, neprestano radite. Je, doslovce iz ispovjedonice sam izletio malo ranije i jurio kroz grad i evo me, tu sam i drago mi je. Hvala vam. Ja pozivam naše gledatelje da nazovu, da vas pitaju što žele. Vi ste uvijek spremni na sva pitanja odgovoriti. Naša tema večeras odredili smo, dakle, to je teologija tijela kojom se vi bavite intenzivno u posljednje vrijeme. Zašto baš teologija tijela? Možda malo zapravo, budući da je božićno vrijeme, da malo nam kažete i o tome, dakle, Bog se utjelovio, dakle, Bog se rodio kao čovjek. Dakle, izraz teologija tijela je novi izraz. Ivan Pavao II. Tamo negdje 76. je to skovao dok je još bio Karol Vojtiva. Međutim, izraz je novi, ali je ideja u središtu Biblije. Dakle, teologija ulazi u tijelo kad je Isus Krist se utjelovio. Dakle, doslovce teologija ulazi u tijelo. Mislim, teologija tijela je jedan izraz gdje se izražava da je tijelo jedan lokus, jedno mjesto gdje se može Boga susreti. Da pače, Bog je uzeo tijelo, Boga je stvorio, Boga je uzeo, proživio sve što čovjek proživljava, muku, patnju, rad, radosti, žalosti i smrt na kraj krajeva, uskrsnuo tijelo, uzešao u nebo tijelom i ne samo to, idemo korak dalje, uzeo Gospu dušom i tijelom. Dakle, poruka je jednostavno, Bog je stvorio čovjeka, čovjek je dobar, vrlo dobar i Bog je uzeo tijelo, postao sličan nama u svemu osim u grijehu i ukratko, to je ta teologija tijela. Sad, mi ćemo, nadam se, u emisiji malo dublje u tome, ali to je prava božićna tema. Evo, prava, i zato mi je drago da sam sad tu. Evo. Što to znači za čovjeka, dakle, da se Bog utjelovi? Što to znači za nas kao ljude? Dakle, mislim, to je... Mi čak smo se tako navikli na to, ovo naše društvo, da mi ne znamo što bi značilo da nema Krista. Jel? Dakle, ako idemo unatrag 2000 godine, ja znam, sekularni svijet zna romantizirati to antičko vrijeme. A gledajte, budimo realni, tada su ubijali svoju djecu. Smatrali su da je tijelo zatvor duše. Zatvor duše, dakle, samo ubojstvo je bilo rašireno. Dakle, pojam ljudska prava nije postojalo. Jednostavno, bilo je potpuno jedno drugo pojmanje čovjeka. Onda kad je Bog uzeo tijelo i kad je Isus uskrsnuo i kad su apostoli to propovijedali, dakle, jedna... Ne volim tu riječ revoluciju, ali jedan potres. Šta se događa? Kršćani vide da tijelo ima svoje dostojanstvo. Prestali su, dakle, jedno od prvih doprinosa kršćanstvo je iskorijenili smo čedomorstvo. Jel? Dostojanstvo braka, dostojanstvo žene, to sve dolazi sa kršćanstvom. I to utjelovljenje je tako važno. Zašto? Bog prolazi sve faze ljudskog života. Od začeća do smrti. I kako Bog to prolazi, on to posvećuje. I sve što čovjek radi, i rad, pa i bolest čak, i patnja, pa i smrt čak. Jedan Franjo je mogao reći sestrica smrt. Eto, to je tako važno. Ne znam odakle bi inače crpili dostojanstvo čovjeka. Bog je sve posvetio. Sami tim što je uzeo to tijelo i ne samo da ga je uzeo, nego ga je preobrazio, uzeo ga u nebo i mi imamo dio ništa u te božanske naravi, kako Petar piše u njegovoj drugoj poslanici. Dakle, ogromna, ogromna stvar. Dakle, to je božićni blagdan, uskrs. Dakle, teologija tijela je sve zapravo, sve. Naravno, ja vučem vodu na svoj mlin, jer to je moja tema. Ali stvarno vuče na sve. Nije samo seks i seksualnost. To je jedan mali dijelić. Ali teologija tijela radi se o čovjekovom tjelesnost, sve djelatnost, umjetnost, rad, sve. Da, upravo je ovo kad ste spomenuli seks i seksualnost nekako najintrigantnije. Ne? Pa čak evo vaša borba, tako ću je nazvati, protiv pornografije je izazvala jako veliki otpor u javnosti. I zašto je tome tako? Pa zato što sam dotaknuo jedan od takozvanih sakramenata sekularnog svijeta. I kad diraš njihove svetinje, oni se naljute. To i njihove svetinje su pobačaj, eutanazija, pornografija, kontracepcija, to su te njihove svetinje, jel? Životinska prava i tako stvari. Kad diraš u te njihove stvari, oni se naljute. Ja sam prijetnju na smrt dobio. Ja sam ogavne, katastrofalne poruke dobivao tih dana samo zato što sam govorio da to nije pravi iskaz ljudske osobe. Što ste zapravo rekli? Što pornografija čini čovjeku, evo kad smo sad otvorili tu temu?
predstavlja prvo, ja mislim da su žene najveće žrtve pornografije, gdje žene zapravo su svedene na jedan objekt za tuđi užitak. I muškarci, naravno, ali mislim da su žene tu najveća žrtva. I kad čovjek samo vidi posljedice na žene, na stopa smrti i nasilne smrti i predoziranje i samoubojstvo takozvane pornoglumica, to je strašno. Ja se pitam gdje je taj feministički pokret kad se to događa. A međutim, oni tu šute kad pornoglumica se ubije ili kad je ubijena, kad ona predozira. Zadnje dvije godine je bila pošast jedna. Jel? Spolno prenesene bolesti. Svi šute o tome. Dakle, Ivan Pavao II. Je jako lijepo rekao. Pornografija nije loša zato što previše prikazuje, nego premalo prikazuje. Ne prikazuje čovjeka. Samo prikazuje onaj tjelesni dio. Ne prikazuje čovjeka kao osobu. Zato skoro svaka pornoglumica ima pseudoime. Dakle, jedan drugi identitet. Dakle, to nije ona. Ona je svedena, to je jedna redukcija ljudske osobe samo na ono materijalno i tjelesno, što je jedna gruba redukcija. I tako. Ja sam malo progovorio o tome dva vjeronaučna sata i stvarno je to prouzročilo jedan potres. Ali puno više pozitivnije stvari, zato što su mnogi, mnogi, mnogi ljudi poslali meni svjedočanstvo. Ja to čujem u jednom fajlu, ja se nadam jednog dana da ću ja to uz njihovu dozvolu izdat na neki način. Što su vam svjedočili? Što pa nevjerovatne stvari. Oženjeni muškarci, dečki od 15-16 godine, udate žene koji su pronašle svoje muževe da to gledaju, majke koji su to vidjeli kod svojih sinova i tako. Dakle, djevojke koje imaju s tim problem, to me najviše iznadio. Ja iskreno sam mislio da to muški problem, ali očito da je to ženski problem. Ne toliko kao muški. Dakle, nevjerovatna svjedočanstva kako momci se hrvaju s time, kako se bore, kako neki su to savladali, pobjedili. Jako puno maila, potpore, svaka čast i tako dalje. Tako da, ja sam samo tu ogrebao površinu. Ja nisam dublje ušao. O tome bi se moglo puno više govoriti. Sada izazvao sam veliku reakciju, pozitivnu. Sad ne znam kako to usmjeriti. Ja bih volio nešto učiniti grupe, dečki, da budu potpora jedni drugim. To je neka tabu tema. Ja još nisam čuo da je neko ponosan da to gleda. Svi to skrivaju. Naravno, to je prljava tajna. Jel? Tako da vidit ćemo. Evo, vidit ću ove godine, najvjerojatnije neću o tome progovoriti, imam neke druge teme, ali svakako da to je zanimljiva tema i dečki imaju veliki problem s time, svjesni su toga i žele to pobijediti. Što ste spremili kad kažete da spremate za ovu godinu upravo na ovu temu teologije tijela? Pripremate nekoliko i seminara i duhovnih obnova koje će se održati. Što ćete govoriti? Ovako, ja sam tu temu upoznao u Rimu 2000. godine slučajno. U jednoj knjižari sam vidio na engleskom Theology of the Body, korice su mi iskočile. Ja sam bio diplomirani teolog. Nikad nisam čuo za taj izraz. Ja sam izdao neka protestantska knjiga je tu se ubacila negdje u katoličku knjižaru. Ja izvadim knjigu Ivan Pavao II. Ajme meni. Ja nisam znao za to. Ja ne znam zašto na KBF nisu govorili o tome. Ja sam bio u Rimu mjesec dana. Progutao sam knjigu u mjesec dana i oduševilo me. I znao sam da će to biti jedno zvanje unutar mog svećeničkog poziva. Pa sam više kao samouk. Onda sam išao u SAD-u na studij. Pa sam proučavao to malo dublje. Nisam diplomirao iz te teme, magistrirao iz te teme, ali sam neke predmete imao iz toga na institutu Ivan Pavla II. I više sam ja tu samouk. I kad sam se vratio kao studentski kapelan, ja ću to imati za studente. I to je bila eksplozija. Dakle, masa studenta je dolazilo. Onda sam dobio poziv po cijeloj Hrvatskoj, dvorane krcate. Zašto? Jer istina je zarazna. Ljudi vole istinu. I to je istina. Tako da sam imao u zadnjih 13 godina kao studentski kapelan jedno 3-4 puta sam imao te cikluse, ali sam ove godine odlučio malo ozbiljnije se time baviti, pa neću to imati u sklopu moj redoviti studentski vjeronauka, nego vikend susrete i stvaram jedan kurikulum. Okupio sam se jednu malu ekipu koji isto razmišljaju i žele se tome posvetiti. Čak jedna osoba je išla na u SAD-u na institut teologija tijela u Filadelfiji i planiram jedan svećenik će opet sad ići. Pa evo, stvaramo nešto novo da to uvedemo kao jedna ponuda mladima, zaručnicima, bračnim parovima, starcima, da nauče taj
za sebe i da to mogu živjeti. Što im nudite? Što ćete im ponuditi? Ovako, dakle, kako to izgleda? Za sada imamo, ja planiram eventualno jedno 4 ciklusa da neko prođe taj sveukupni. Sada u siječnju imat ću prvi modul, gdje je to samo uvod u teologiju tijela, gdje ja prolazim sve kateheze Ivana Pavla II. Ima 129 kateheza koje on izgovorio kroz 5 godina kao papa na svoje audijencije sredom. U drugom ciklusu ću ići malo dublje kroz knjigu Pjesma nad pjesmama i tako dalje. Još nisam stvorio treći i četvrti ciklus, ali evo, taj program se stvara. Za ovu godinu imat ću prvi i drugi modul. Evo, ako Bog da, sljedeće godine, treći, četvrti, i tako ćemo vrtiti te cikluse kroz 2 godine. Ako Bog da. Evo ga. A mislim da će dati. Sudeći po dosadašnjem vašem radu, ja mislim da hoće, koliko ste istaknuti u tome, to nema nikakve sumnje. Što je s današnjim pogledom na tijelo, dakle današnjeg svijeta, suvremenog svijeta, kako ono gleda na tijelo u odnosu na ove postavke koje vi gurate? Ja mislim da stara hereza nije potpuno iskorijenjena, samo ima druge nazive. Dakle, u prvoj crkvi imali su veliki problem sa platonizma, to znači da je duša zarobljena u tijelu. Ja mislim da danas, evo, samo ću gledati kroz filmove. Imamo nekoliko filmova gdje je tijelo prikazan kao čista jedna mehanika. Naprimjer, sjećam se Star Wars, CP3O, je bio stroj. Imamo RoboCop. Mislim, to su dobri filmovi, ali zanimljivo kako u tim nekim filmovima čak, kao da se ta ljudska tjelesnost zanemaruje. I kao da ili je čisto duh ili čisto tijelo, što nije u duhu kršćanstva. Mi smo, dakle, duh i tijelo. Jel? Tako da ja mislim da danas gubi se to dostojanstvo u mnogim segmentima izgubljeno. Ajde, tu ću vas zaustaviti, pa ćemo nastaviti dalje. Točno pamtimo gdje smo stali. Imamo poziv, pa ćemo ga prijeti. Već, već. Ok, može. Samo neka zovu. Zovi. Izvolite, dobra večer. Poštovanje, dobra večer. Živjeli, ja se ispričavam, ja sam stranac i poznam osobno Don Damira Stojića. On je bio u Italiji, blizu mog grada, služio na početku svojem svećeništva u Sondriju. Ja sam htio pitati, ja sam studirao kod Salezijanaca, imam karizmu, veliki karizma i volim jako San Giovanni Bosco, Sveti Ivan Bosco. I htio sam pitati Don Damiro, koji isto pozdravljam i koristim priliku, kako on vidi Sveti Ivan Bosco kao jedna vrsta prekursor Sveti Ivan Pavo II. O teologiju tijela, jer on je puno uložio u odgoj mladih i naravno oko čistoće mladih sve, i uvijek njegov moto je bio daj mi anima cetera tolle. I tako da htio bi znati kako on vidi evo svoju karizmu kao salezijanac u radu teologije. Hvala. Hvala. Do Damira. Ok, vrlo kratko. Prvo, zanimljivo, Don Bosco je predvidio jednom snu atentat na Ivana Pavla II. 1870. godine, poznati san, gdje on je doslovce na jednoj barci velikoj, brodu velikom, gdje je atentat na Ivana Pavla II. Dakle, neka povezanost među Ivana Boskova i Ivana Pavla II. Don Bosco je jako, jako radio na dvije stvari. Jedna vertikala odnos sa Bogom, ali također jedna horizontala. Imamo jednog sveca koji je bio veliki mističar, koji je sanjao, koji je bio veliki karizmatik, koji je imao vizije, proročanstvo, a s druge strane pokrenio je prve ugovore, nešto kao ESE, studentski servis u Italiji, prvi koji je ugovarao poslove za svoje mlade kod poslodavaca, štitio radnička prava svojih mladi. On je zapravo protagonist toga u Italiji, koji je pisao udžbenike, koji je bio postolar, koji je znao raditi kao drvodjelac. Dakle, s jedne strane jedan veliki mističar, a s druge strane tako prizemljen i dostojanstvo čovjeka. On je jako govorio o čistoći mladima. On je prethitio ono što će kasnije Pio X napraviti, česta pričest. Neke njegove ideje tad nisu usvojene, usvojene su tek za drugi Vatikanski sabor. Tako da ja mislim da Ivan Pavel II. I Ivan Bosco bi bili veliki prijatelji. Jo? Veliki, veliki prijatelji. Da su bili, da su bili suvremenici. Jo? A nije slučajno da Karol Vojtila kao mladić je dio svoje duhovnost prvo u jednu salezijanskoj župi. Tako da ima jako puno poveznica među njima. Do. Kako ne? Vratimo se na ovu našu temu, ovo što ste započeli. Ja zaboravim gdje smo stali, prijatelji. Ja ću se prisjetiti. Dakle, ovo duša koja je zarobljena u tijelo. Dakle, na suvremeni način. Dakle, taj neki novi platonizam. Pa onda imamo taj cijeli moralni problem, pitanje od pobačaja do eutanazije, dostojanstvo braka, gdje je jako narušeno u našem društvu. Dakle,
Naša teologija tijela zapravo govori da je ljudska egzistencija, da ima dostojanstvo u sebi i po sebi, a izvorište je kod samoga Boga, što je stvoreno, a što je Bog to uzeo. Je li ta osoba bolesna? Je li ta osoba trpi? Dakle, dostojanstvo ljudske osobe i Krist je izvorište toga. Dakle, tako je nešto potrebno danas. Gdje čovjek opet nakon toliko povelja ljudska prava i zakona, opet toliko gaženje ljudska prava diljem svijeta. Dakle, nešto što je vrlo, vrlo potrebno danas. Može li se to čovjeku današnjice koji je zapravo pritisnut svom ovom propagandom s druge strane nekako, kako mu to posvijestiti? Mislim, kako ga educirati uopće? Ovako, treba navještat s jedne strane. Ja imam toliko svjedočanstava. Bogu hvala za YouTube. Ja puštam te svoje video i ne samo ja, nego ima drugi koji to gledaju. Ja neki dan sam imao jedno svjedočanstvo. Jedna žena došla. Ona kaže, gdje sam ja bila? Pa ja ovo nisam znala za ovakve stvari. Ja imam hrpu takvih maila. Ja imam cijeli jedan file svjedočanstava. Da sam Bog da Don Damire ovo čula kad sam, ili čuo kad sam ja imao 16-17 godina, ajme meni. Tako da ova istina je tako zarazna da ko je čuje ne može ostati indiferentan. Ja sam imao momci koji su dolazili nakon 5-6 godina studija, koji su živi čak razvratno, koji su rekli, Don Damire, ja to ne mogu živiti, ali volim to čut. Ja volim znati da to postoji. Mm-hmm. Tako da, evo, navještaj, evo imamo ove društvene mreže, ja maksimalno pokušavam koristiti. Tako da poruka stiže i mladi se dižu. Mladi se dižu. Ja vidim, ovo je vrijeme naših mladi. Naši mladi su dobri i imam prekrasno iskustvo sa studentima gdje su spremni to živjeti i prihvatiti. Imamo poziv, ajmo ga primiti. Može. Halo, dobro večer. Hvala Isus. Evo, veliki pozdrav za Damira Stojića. Hvala puno na njegovim videima. Htio sam pohvaliti ovim putem Framatu Bašića i njegov program Exitusa koji jako pomaže nama, mladim muškarcima, na području čistoće, možda kao neki poticaj Don Damiru Stojiću da evo sa Framatom možda nešto potakne još dodatno. I sjetite se i nas iz južnih krajeva. Znam da ste dosta angažirani svi Zagreb, ali evo ima nas i na drugim krajima. Hvala vam puno. Hvala lijepa. Da vam pomažete što širite istinu. Eto. Nigdje nema takav prijem kao na jugu. Evo, tako da, znam za Exitus i nekoliko momaka sam ja čak poslao tamo, što kroz razgovor, što kroz ispovijed. Mislim da je to fantastična stvar. I vidim da duh puše gdje se stvara jedna muška duhovnost. Ja sam prošle godine imao, čini mi se, prva muška katolička konferencija, men's conference, to je popularno u Americi. Pa sam pokrenuo to prošle godine i prijavilo se oko 160-70 momaka, muškaraca. Pa nastavljamo uvijek u trećem mjesecu. I mislim da je potrebno da se muškarci skupe i da zajedno mole, da zajedno promišljaju, razgovaraju i da zajedno jedemo. Da radimo muške stvari zajedno. Ja mislim da je to jako zdravo. Jesu li muškarci u krizi danas, kao što se tvrdi? Da li je, pa ja mislim da jesu. Muškost, muževnost zapravo, da li pa, je u krizi? Pa si jedan najveći, gledajte, imamo tri velika napada na tri velike istine. To je istina na brak, istina u životu i istina u spolnosti. Dakle, taj bezbožni sekularni svijet pokušava unijeti razdor u tri osnovne istine. Definicija života, definicija braka i definicija spola. Pa to, razumite, to je to udar sa tri smjera. Jel? A to su osnovne stvari prije 30 godina. Da ti neko kaže muško, žensko, to jasno sad evo vidim J.K. Rowling je upala u problemima. Ja ne podržavam njeznu literaturu, ali ću se boriti do smrti da ona ima pravo reći šta ima. Ja ću preporučiti katolicima da ne čitaju njezina djela, ali ono što se njoj događa sad je očajno. Mislim, ona ima pravo pisati i govoriti. Ona je rekla da nešto oko muško-žensko i sad ljevica je napadaju. Dakle, ne smite dirati. Da, čim se dovede to u pitanje. Je, kako ne. Kako odmah ne. Slijede. Ja imam jedan izazov. Ja bih volio da mi feministke daju definiciju što je žena. Ja više ne znam što je žena. Pa ne, ja ne znam više što je žena. Ja bih volio da mi jedna feministka kaže što je to žena. Pa je. Što je žena po katoličkoj definiciji? Žena ima ženski spolni organi. Dakle, spol, biološka spol, dakle, određuje... I njezin rod. Pa da. E, sad ja bih volio pitati ovu stranu što je žena. Mislim, mi imamo situaciju gdje muškarci, mislim,
osobe sa muškim spolnim organima se proglašavaju ženama i natječu se u njihovim sportom i razvaljuju i pobjeđuju zlato i dobivaju rekorde. A feministički pokret, dakle, feminizam je mrtav sad. Feministički pokret je mrtav. Zašto? Jer ja više ne znam šta je žena. Ja znam šta je žena, ali po njihovom mi ne znamo šta je žena. To je vrlo zanimljivo. I ova Rowlingsa je sad upala u probleme. Jel? Ne smiješ to odirati. Jel? Ali i to je simptomatično da ta istina se dovodi u pitanju. Jel? Mislim, pitanje je ženski muški spol. I, dakle, vrlo aktualno. Zbog čega je važno ovih posljednjih godina upravo redefinirati te neke istine koje su biti vječne zapravo i ako ih se dovede u pitanje? Pa ja mislim zato što ta takozvana progresivna ljevica ne zna stat zapravo. Oni ne znaju stat. Dakle, govori se o jednoj progresivnosti, dakle, uvijek neki napredak. A niko ne pita koji je cilj tvog napretka. Jel? Dakle, uvijek jedna redefinicija, jedna dekonstruirane sve. Dakle, ne postoji istina. Kod njih ne postoji istina. Dakle, uvijek je rušenje, uvijek je revolucija, uvijek je dolaženje do nešto novoga. Uvijek neki napredak, ali ne zna se kamo to odlazi. Dakle, sada dovede ono u pitanje što je tako jasno svima. Ali dolazimo u takvoj društvenoj klimi da više ne smiješ to reći. Ja smijem reći, ja ću uvijek govoriti, ali... Da, zapravo postaje vrlo opasno, pogotovo u Americi na zapadu. Zapravo ljudi su čak snose i sankcije. Pa evo, jedan tweet te može koštati život. Je? Mislim, u smislu poslovni život i tako. Ljudi gube poslove zato što su napravili krivi tweet. Zato što su rekli da je muško muško, žensko žensko. I to će doći kod nas. Samo kasnije malo. Ali... Malo kasnije, da. Yeah. Imamo poziv, ajmo ga primiti. Halo, dobro večer. Dobro večer. Prije svega da pozdravim Don Damira Stojića, kao i vas. Naime, imam pitanje za Don Damira Stojića. Ako može njegov komentar na konvenciju Pape Franje na Laudato Si. Šta? Nisam razumio. Hoćete ponoviti, ste na liniji još uvijek? Halo? Pitanje je koji je njegov komentar na konvenciju Pape Franje Laudato Si? Možda na dokument Laudato Si? Da, dokument. Ok, moram, evo, mea culpa, nisam ga pročitao. Nisam ga pročitao, ok? Dakle, ne voli, ali ono što sam čitao o tome, ekologija je kršćanska tema. Okay. Ovaj svijet, oni su oteli tu temu od nas. A to je naša tema. I Bog je stvorio svijet i vidio da je dobro. I mislim da Papa Franjo želi evangelizirati jedan dio svijeta zato što uzimaju ovu temu kao veliku svetinju. I to je svetinja, naš ovaj svijet, koji je zapravo makrohram. Ako gledamo Eden kako je stvoren, to je makro hram, a Židovi su imali hram kao mikro svijeta. Jel? Tako da za nas ovaj svijet je kao jedan hram. A čovjek je pozvan gospodariti. I ako se tu jedna perverzija uvede, a to jest taj panteizam, pretvaranje svijet u neki bog, to isto nije dobro. I mislim da Papa mudro želi uvesti jedan red tamo da stavi stvari na svoje mjesto. Nisam pobornik onog ekstremnog nekog taj ekološki pokret da ide do te mjere da moramo smanjiti populaciju i tako dalje. Ja ne vjerujem u to. To je davno opovrgdano. Ja ne vjerujem u to. Ja mislim da je čovjek veliko blago, ne probno za ovaj svijet. Čovjek gospodari nad ovim svijetom i to moramo činiti s ljubavlju. I podržavam papinu ideju nedavno je spomenio grijeh protiv ekologije. Kako ne? Mislim, ako mi narušavamo ono što je Bog stvorio, to je grijeh. Mislim, tako da... Ali nisam pročitao dokument. Dakle, ne znam. Osjećam sad na ispitu, znaš kad muljaš na ispitu. A nisam čitao. Spašava vaš pauza, će nas spasiti. Idemo na prvu pauzu glazbenu. Vraćamo se nakon 5-6 minuta. Budite s nama i dalje. Iskoristite priliku. Zovite Don Damira Stojića. Teško ga je dobiti. Rasprodan je inače na sve strane. Prema tome 01-788-8595. Vidimo se nakon glazbene stanke. Sve boje ovog svijeta, sve
vjetar govori. Svaki čovjek koji želi naći gdje to ljubav počinje. Svaka riječ i svake priče i sve zvijezde nebeske. Svaka ispružena ruka s namjerom da svima pruži mir. Po milosti smo bliže tome kraljevstvu. Svakim dahom ja daću slavu Bogu svom, jer dokle god sam živ, ljubav ću ga zivati. Svakim dahom ja daću slavu Bogu svom, jer dokle sam živ, ljubav ću kazivati. Dokle god sam živ, ljubav ću kazivati. Biću svjedok u tišini, kad su riječi suvišne. Svakim dahom ja daću slavu Bogu svom, jer dokle god sam živ, ljubav ću kazivati. Dokle god sam živ, ljubav ću kazivati. Biću svjedok u tišini, kad su riječi suvišne. Svakim dahom ja daću slavu Bogu svom, jer dokle god sam živ, ljubav ću kazivati. Dragi gledateljice, dragi gledatelji, evo nas ponovno u našem Moru milosrđa. Gost je don Damir Stojić, studentski kapelan. Tema je tijelo, teologija tijela, odnosno sve povezano s tim. Ovih dana je, malo smo zbunjeni, moram priznati, vidim to i po portalima i svugdje. Njemački biskupi su nekako redefinirali stav crkve, ajmo tako reći, o homoseksualnosti. Jeste to gledali? O čemu se to radi zapravo? Je, to je, dakle, svaka biskupska konferencija ima ured za mlade, ured za obitelji i tako taj. Ured za brak i obitelj, ne znam kako se zove na njemačkom, oni su izdali taj dokument, odnosno tu izjavu, što, mislim, apsolutno nije u skladu sa naukom crkve, katekizam katoličke crkve, tako da ne znam šta se tamo događa. Treba se moliti za njemačke biskupe, ali ništa novo pod suncem. Mislim, ako se sjetimo Nice i Carigrad,
I nakon toga jedini vjeran biskup je bio Sveti Atanazija. Svi su išli, prešli na Arijance. Ja? Tako da ljudi moraju znati da u prvom apostolskom zboru imali smo jednog Judu. Okay? U prvom apostolskom zboru imali smo jednog Tomu koji je sumnjao. Imali smo jednog Petra koji je htio spriječiti Isu da ide na križ. I tak, dakle, ništa novo pod suncem. Dakle, ja ne bi od ovoga napravio neku alarmantnu situaciju. Dobio sam par SMS, Don Damire, šta se događa, kraj svijeta. Nije kraj svijeta. Mislim, ovo je Kristova crkva, čovječ. Ja se ne bojim. Što ne želim podcijeniti ovo što su oni. Mislim, ovo je ozbiljno što su rekli i oni zaista moraju stati pred Gospodinom. Jer oni moraju biti pastiri i oni ne govore istinu. I to treba prozvati javno i reći. Treba se za njih moliti. Oni su biskupi, oni su nasljednici apostola, ali to ne znači da oni ne mogu pogriješiti. U ovom slučaju apsolutno griješe. Dakle, i to je tužno. To je tužno. Bogu hvala, jedan vrlo vjeran biskup u Njemačkoj je naš Salazijanac upasao. Bogu hvala i slava. Mi smo ponizni na njega. Ali vidit ćemo. S jedne strane, ništa novo pod suncem. S druge strane, treba se za njih moliti. Ja bi vjernicima u takvim slučajima Bogu hvala što imamo dokumente, imamo katekizam, imamo Bibliju. I toga se držati. Papa i biskupi, pa i mi svećenici, mi smo oni koji ne stvaramo novi nauk, nego mi moramo primijeniti ga i tumačiti ga. U ovom slučaju, nažalost, jedan dio njemačkog episkopata je krivo tumačio i evo, treba se za njih moliti. Pitat ću vas nešto još oko toga, zanima me, ali prvo ćemo primiti poziv. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, halo. Evo ovako, pitanje, postavljam pitanje u vezi aborta. Dobro. Zanima me žena koja abortira, ona ima cijeli život u stvari, ako je tako, ona ima cijeli život muku s tim što je napravila. E sad, ali muškarac nijedan muškarac, jer nije ona sama napravila to, znači muškarac je sudjelovao u tom. Nijedan muškarac nije došao na ispovjed i rekao, čujte, nije, ne znam, ali čujte, ja sam napravio dijete i sad ženska mi je abortirala. Sad mene to muči zbog čega samo na ženu je krivnja za vid abortus, a na muškarcu ništa. Hvala lijepa, gospođo, odlično pitanje. Ako ste mogli pratiti moje izjave zadnjih par godina, ja sam na više mjesta, više puta rekao da iza svakog abortusa stoji jedan muškarac koji nije svoju ulogu izvršio. To može biti momak, to može biti muž, to može biti otac koji nije podržao svoju kćerku. Dapače, prošle godine sam rekao da čak sam zaslužio aplauz od nekih feministkinja, neki čudo, čak sam rekao da je muškarac glavni krivac. Jer muškarac mora biti onaj koji štiti. Pravi muškarac će uvijek štititi slaboga. Uvijek. U ovom slučaju to je nerođeno dijete. I također, žena koja je možda ostavljena sama ili ranjena na takav način, odnosno ne zna šta će, i muškarac tu mora nastupati. To može biti momak, to može biti muž, to može biti ili otac za svoju možda kćerku ili ne znam što već. Također, nije istina da muškarci ne ispovjedaju taj grijeh. Ja sam svećenik. 17 godina i te kako muškarci dolaze i ispovjedaju grijeh što su sudjelovali u pobačaju. Na način što su kao momci ili zaručnici ili muževi podržali to ili savjetovali, platili. I napominjem, kogod sudjeluje na bilo koji način izravno u pobačaju, navlači na sebe ekskomunikaciju. To je ozbiljna stvar. To je nauk crkve. Tako da... ali, nažalost, istina je također, mnogi muškarci ostaju bez ikakve odgovornosti. Dakle, i to je žalosna istina. Kao što kaže gospođa, žena osjeća težinu cijelog svoga života, apsolutno. A muškarac tu težinu koda apsolutno. Gdje se oslobodi. S druge strane, ja sam imao slučajeve gdje muškarci itekako oplakuju to. Jer ja mislim da je tu njihova muškost jako povrijeđena, zato što muškarac isto je živototvoran i kao da on ubija dio njegovog muškosti tu.
I mnogi muškarci to osjete na svoju kožu. Ima oni naravno koji ne osjete. Ja sam uvijek rekao, ja sam u moj 13 godina kao sudsko pomoćnik samo dvije osobe potjerao iz mog ureda i to su dva muškarca koji su nagovorili svoje djevojke na pobačaj. Jednostavno, ja nisam imao ništa priča s tim muškarcima. Ja sam rekao, izađi iz mog ureda. Dakle, ti za mene nisu muškarac. Ti si polu nešto, ne znam, ti nisi muškarac. Jer pravi muškarac stoji iza svoja djela. Ljudski je griješit, dogodi se, ali pravi čovjek stoji iza svoja djela i preuzet će odgovornost. Svaki muškarac koji mi je došao, ja rekao, čuj prijatelju, dogodilo se, aj sad budi pravi muškarac i stani iza svog djela. Ja? Ali gospođa istinu govori da, nažalost, većina tereta pada na ženu. Mm-hmm. Imamo još jedan poziv odmah, pa ćemo ga prije. Halo, dobro večer. Dobro večer. Malo stišajte svoj televizor, molim vas, jer imamo eho, pa nećete se čuti. Stišao sam. Evo ga. Hvala. Imam jedno pitanje. Može. Zovem iz Vukovara. Poginula su mi dva brata blizanca i dva zeta. Sam sam ranjen u Vukovaru i Bogu hvala, evakuirali su me. Ali ja njima ne mogu oprostiti. Što da radim? Ne mogu im oprostiti i to me strašno terećuje. Molim, pomozite mi. Prijatelju, prijatelju, evo, ne znam kako se zovete, niste rekli, ali eto, brate, ovako. Krešimir se zovem. Ok, od Milija ja ću reći Krešo. Ovako, brate, Krešo, prijatelju, gledaj, raspeti Isus je izrekao i oprosti im oči jer ne znaju što čine. Dakle, nema druge nego stat pred presvetom i prvo reći, gospodine, neću oprostiti, ne mogu, aj ti meni pomogni da ja oprostim. Dakle, prvo možeš priznati da ne želiš i ne možeš. E, i tu ćeš otvoriti malo vrata, oškrni vrata da Isus uđe, jel? I ne boj se, ali ako još slušate, važno je, bez obzira kako se osjećate, jako je važno izreći te riječi. Isuse, iako ništa ne osjećam, ja opraštam, jer mi smo kršćani, mi moramo opraštati. Jel? I mnogo puta kad imam ispovijed u mom uredu, kad ja vidim neopraštanje kod ovih mladih, ja kažem, ok, sad ćeš ti ponoviti za mene. Sada, u ime Isusovo, ja opraštam tome i tome i tome. Bez obzira kako se osjećaš, jer tvoji osjećaj nisu kriterij istine, važno je to reći, jer riječ ima moć i riječi su djelotvorne. Ako još slušate, evo, nije više na liniji, evo, izrecite sad, Isuse, opraštam i ne boj se. Jasno, vratio bi se malo na onu temu s njemačkim biskupima. Mm-hmm. Čini mi se kao da se u tim stavovima crkva želi svidjeti današnjem svijetu. Zapravo da tu postoji nekakva moda, neki trend, dajmo biti malo ono fleksibilniji, da nas ljepše prime, da nas ne kritiziraju, da... Koliko je to dobro? Pa to ne valja. Mi nismo tu, ja nisam tu, mi nismo tu da se mi svidimo ikome. Mi nismo tu, mi nismo ni demokracija, mi nismo tu neki populisti da pokupimo glasove, ne znam što već. Ja nisam tu da kažem ljudima što žele čuti. Ja sam tu da kažem ljudima istinu. Tako da i mi nismo tu, mi smo tu da mijenjamo svijet, ne da svijet nas mijenja. Tako da, žalosno je to što se događa tamo i žalosno je kad jedan pastir ne pazi na svoje stado i ne ravna svoje stado po nauku Isusa Krista i Evanđelja, što je vrlo jasno zapravo. Tako da, ima toga da se svidimo svijetu, ali to nikad neće izaći na dobro. Dakle, ja sam to davno naučio u mojem svećeničkom životu. Ja mogu lako doći pred mojim studentima mladima i spuštati kriterij, odnosno spuštati ljestvicu. Ali ja sam uvjeren da bi dvorane tad bile prazne. Ja sam primijetio u mom životu, što ja dižem to više, oni više dolaze. Oni žele to. Mislim, reći nekome radi što hoćeš je dosadna poruka. To može čuti bilo gdje. Ja dižem do nebesa i mogu vam reći da ljudi to vole. Ljudi vole to čuti. jer istina je zarazna. Ljudi to vole. I žao mi je što neki ti biskupi to ne shvaće. Pogotovo ovi u Njemačkoj. I crkve bi bile pune. Da, a zapravo se prazne. Ne? Pune bi bile da oni govore istinu. Da oni navještaju evanđelje. To je činjenica. Imamo poziv. Halo, dobro večer.
Dobar večer, hvala Isus i Marija. Evo ja imam jedno pitanje. Izvolite. Ja sam inače vjernica i odgojena sam u vjeri i u crkvu redovito i moji roditelji su na dvoje braća. Sve mladi su otišli, umrli i sagledam kako mi koji smo vjernici molimo se Bogu. I Bog nas poziva, odlazimo. A ovi sekutori koji su bili na ratištu, koji su ubijali za vrijeme Drugog svjetskog rata, oni žive po 100 godina. A mi, mislim, kad gledam to sve skupa i vjerujemo, idemo u crkvu, a oni žive tolike godine, a ovi odlaze mladi ljudi, umiru. To me muči, to na ispovjedi nisam, gospođo, muči me, ne znam kako. Nemojte da vas to muči. Evo ovako jedan citat iz psalma. Evo, ja ću sad preko rad televizije. Ovako, hvala lijepa. Bogu hvala. Nije Bogu do smrti grešnika. Dakle, mi molimo Oče naš, dođi kraljestvo tvoje. To znači da u smislu da dođem pred gospodinom što prije. Ja bih volio što prije, mislim, bilo bi mi žao moji roditelji, a neki ljudi, ako ja umrem večeras ili sutra, ali budimo realni. Mi kad bi samo vidjeli trunka nebeskog svjetla, šta ovo je dolina suza, ja bih odmah gore iša. Tako da, ako tako gledamo u svjetlu neba, mi želimo tamo doći što prije. Pavao je čak imao dilemu i rekao, ne znam šta bi radije, da sad umrem, da me ubiju, torturu i tako da idem u nebo, ili da još ostanem i da trpim još za Krista i da navještam. Tako da, Bog zna, dani su nam izbrojeni, ali s druge strane nije Bogu do smrti grešnika. Bog želi da se svatko spasi i to što ljudi umiru mladi ili bebe čak ili djeca, imao sam takve sprovode, zna Bog šta radi. I treba imati onu vjeru šta Bog da. I budi volja tvoja. Sad kad ste spomenuli i umiranja i bolesti, i tijelo zna biti bolesno. Yeah. Dakle, kad govorimo o tijelu, dakle, ovo što smo rekli, seksualnost je jedan manji dio toga svega, tijelo zna biti bolesno. Danas živimo zapravo u ono svijetu super tijela, super zdravlja, super izgleda, svega toga. Kako pomirite te krajnosti? Pa gle, danas živimo u razdoblje gdje jako se stavlja naglas na estetiku i na pomlađivanje. Čujem negdje u SAD-u postoje neke komore gdje taj deep freeze, gdje te smrznu nakon smrti, jer računaju da će tehnologija jednog dana takva biti da će moći oživljavati ljude. Evo, čujem da tamo to negdje postoje. Ne znam, to sam negdje čitao. Starenje i bolest nije Boži, odnosno bolest nije Boži naum. To je posljedice grijeha. Međutim, nije ni patnja, to nije Boži naum. Međutim, Isus Krist je ušao u tu patnju i preuzeo na sebe i uskrsnuo je. Tako da, za nas kršćane, mi znamo da dok živimo, umiremo, ali dok umiremo, živimo. Zato mi čuvamo dostojanstvo ljudske osobe do prirodne smrti. Jel? Eutanazija ulazi na velika vrata u nekim zemljama, nažalost. Dakle, zanimljivo što početak i kraj života što su pod napadom. Jel? Početak života abortus i kraj života eutanazija. Ali mi vidimo dostojanstvo i u starosti i čak u bolesti, pa sve do trenutka smrti. Dakle, čovjek ima neko dostojanstvo, izvorište, samo i zato što je Bog to prošao, Isus Krist. Da. Ovaj svijet se teško miri s time. Da, mislim, zašto je današnje svijetu stalo upravo do toga? Dakle, da to tijelo bude uvijek u super stanju zapravo, pa, da ga mislim, super plasira. Ja mislim da ovaj svijet bez Boga ne zna šta stoji tamo iza. Dakle, nihilizam, nema ničega, pa mora od nečega napraviti Bog. Pa pravimo to od zdravlja, od estetike, ljepota i tako dalje. I zato ta grčevita neka briga da budemo vazda mladi, i lijepi i tako. Ali ne možeš. To je. Nemoguće to. Nemoguće. Kad ste malo prije ste spomenuli riječ istoća, dakle mladi koji imate uglavnom, dakle budući da radite s njima, nekako se najčešće povezuje. Kako im objašnjavate čistoću? Kako je živjeti? Okay, to je cijela tema. Dobro. Okay, prvo, čistoća je jedna krepost. To je usvojena jedna vrlina i svi smo pozvani na čistoću. Dakle, prije braka i bračna čistoća takozvana. Ja mladima ovako, mislim, pogotovo kad pričaš srednjoškolcima, ja uvijek njima kažem, čistoća nije
ne. Ljudi uvijek misle da crkva govori ne. A to nije istina. I za svakog ne što crkva, i zabranu koju crkva ima, uvijek stoji jedan veliki da. I za mene čistoća je jedan veliki da. Naprimjer, ako jedan mladić ili djevojka želi se ženiti jednog dana, možda nema momku, možda ima djevojku, ne znam što već, ja uvijek njima kažem, ajde izreći svoj da sada budućoj supruzi i čuvaj se za nju. Možda ne znaš ko je ta osoba, ali ajde moli se za tu osobu. I čak imam jedan formular. Gospodine, pripremi srce moje buduće supruge, odnosno supruga, i pripremi moje srce za nju. I čuvaj se samo za nju. Dakle, jedna ekskluzivnost. I to je čistoća. Gdje ti vladaš nad sobom i zapravo čuvaš se za tu jednu osobu kako bi mogao sebe darivati toj osobi jednom zauvijek. E, to je čistoća. I kad uđeš u brak, onda čuvaš to s tom osobom, a prije braka čuvaš se za tu osobu. Sad, ako nemaš djevojku, nema veze. Moliš se za tu buduću osobu i čuvaš se za tu osobu. Dakle, to je jedan ogroman da. E, i to je jedna krepost. I to je teško, ali ono što je teško ne znači da je loše. E, i ja mislim da svi mladi negdje duboko to znaju. Koliko muke ja vidim kod momaka koji prohodaju s nekom djevojkom i ona je imala možda neku burnu prošlost. I teško se mire s time. Ja ih bodrim, dakle, oprostio je. Ali zašto? Jer ima nešto utkano u ljudskoj duši da se darivaš jednoj osobi. Tako da čistoća je jedna krepost koja pomaže osobi da se dariva toj jednoj osobi. Mm-hmm. Imamo poziv, pa ćemo ga primiti. Halo, dobro večer. Ja, halo. Dobro večer, hvaljen Isus i Marija. Ja, zovem iz Austrije, majka, dvoje djece. Znači, imam kćerku koja mi živi već godinama nevjenčana i ima dvoje djece. U međuvremenu, evo, sad se mali razbolio i nekako mi savjest nije čista, pa mislim da su tu možda čak i Božje kušnje, da je, znači, sada dijete možda ispašta zbog toga što roditelji žive nevjenčani. Pa evo, na tu temu htjela sam da mi što kaže veličasni. Evo, toliko od mene. Lijep pozdrav iz Austrije i ugodno vam. Hvala što ste se javili. Hvala. Sad ćemo čuti Don Damira. Svako dobro, Bog živjeli. I vama živjeli. Prvo, ja apsolutno ne bih povezao bolest sa... Djeteta sa nevjenčanim. Je, sa statusom. Ne bi. Mislim, gledaj, ne znam, ali to nije uzročno posljedično da ja mogu 100% reći ok, ovdje griješiš, tu je bolest došla. Ne, ja to ne znam. Dragi Bog to zna. Može biti, ali ne bi to rekao. Jel? Taj život, taj takozvani nevjenčani život je ono gdje žive nevjenčano je danas popularno, ali to ne znači da je dobro. Mislim da to nije dobro za djecu, da otac i majka, djece nisu u trajnoj vezi. I mislim da to je bježanje od jedne stalne odgovornosti i moramo se s time suočiti. Crkva, evo, u zadnje vrijeme promišlja o tome. Ja govorim jako puno o tome. Ali stvarno bih rekao gospođi da se oslobodi tu krivnju. Da ona, mislim, roditelji se trude da čine ono što mogu. Roditelji nisu savršeni i ja to vidim često u ispovjedonici gdje roditelji se udaraju u prsa, ajme meni šta se napravili ste ono što možete. Na vama je sad da molite, da savjetujete i šta bude. Da, kako zapravo vi, susrećete li takve ljude koji vam dođu, koji žive nevjenčano, htjeli bi, ne bi htjeli, što im kažete, što im govorite? Mislim... Dakle, postoji razlika, postoji jedna situacija gdje ljudi stvarno ne mogu izaći iz te neke situacije, to znači napušteni su, ušli su u drugu vezu, djeca su došla i da pače, ono, sada njihova veza je potrebna za tu djecu, ali su nevjenčani. A onda postoji oni koji iz nekog nemara, jednostavno, eto, iz pomodarstva, eto, ne žele se ženiti, žive zajedno dok je dobro je, dok nije, razićemo se. Dakle, ima svega. Ali većina, morate znati, da većina ljudi koji dođu u crkvu imaju već neku, takvi najčešće i ne dođu do crkve, ali oni koji dođu najviše kod mene, bar u takvoj situaciji, su ljudi koji su u nekoj bezizlaznoj situaciji. Oni su tamo ne svojom krivnjom. Ja ih bodrim da žive po nauku crkve i da nose taj križ. I zaista je to jedna velika muka, ali ja ne mogu drugačije reći. To je križ, ali moramo slijediti Isusa Krista i biti vjerni. Dok se ne pokaže put da se razriješi crkveno, na crkvenom sudu ili ne znam što već.
velika muka i ono što crkva mora raditi je pratiti te ljude koliko je moguće i biti prisutan tim ljudima, jer to su članovi naše crkve. To su naše braća i sestre koji trebaju našu pomoć i treba ih bodriti. Tu ću vas pitati, ali nikad ne smijemo odstupati od istine. Tu ću vas pitati još nešto samo malo poslije. Idemo primiti poziv da nas ne čekaju gledatelji. Halo, dobro večer. Dobro večer, hvala si Marija, ovdje je Anka. Izvolite, gospođo. Evo, ja vas lijepo pozdravljam, ja ovdje iz Zagreba zovem. Ja sam živjela dosta dugo u Njemačkoj, tako da me ovo stvarno uopće ne čudi što to tako, nažalost, biskupi su govorili. Evo, ja mislim da bi, baš što se svećenika tiče, mislim, možda ja sam ipak malo starija generacija, ali ja se sjećam koliko su nas svećenici opominjali, puno više. A danas, ja mislim da ni svećenici ili na propovjedi ili ovako ne smiju ništa kritično reći, zapravo to je njihova dužnost i to je vaša dužnost da nas poučite i govorite u kojem pravcu. Ali to je svijet sebi zakone stvara i živi po njima i misli da su onda još zapravo u pravu. Evo, ja to imam i u obitelji. Moja sestra i ja, koja smo u katoličkoj obitelji odgojeni. Sad kad mi sa našim nečakinjama smo imali diskusiju i onda kad kažu, ah, vi ste odgojeni, ne znam, ne možete vi to tako usporediti sa danas. I to je zapravo žalosno, evo, što mislim, s jedne strane mi je jako drago kad ovdje vidim mlade ili ono kad smo bili u areni, koliko stvarno mladih, i što je rekao Damir, da se mladi možda pogotovo okreću opet ponovno vjeri i možda imamo stvarno svi šansu i nadu da krenemo Božjim putem. Ali mislim, to nisu samo ni mladi, i mi stariji koji smo, trebamo i tu gledati kako i mi živimo. Da li živimo čistoću braka, da li smo, ne znam, svojoj djeci uzor. Eto. Hvala vam. Hvala, gospođo, na vaše razmišljanje. Damire, vi ste stvarno glas u pustinji. Eto. Hvala. Eto. Dužna je runo, ja opominjem stalno. Ali s ljubavlju. Predlažem da idemo na ovu zadnju glazbenu stanku. Idemo onda ovih posljednjih pola sata emisije. Vidimo se dakle za nekih 4-5 minuta. Budite spremni. 01-788-8595. Još je večeras Don Damir Stojić s nama, pa iskoristite to. Sam kad zaboravim sve snove i sve što želim, da najbolje znam koliko je tog što me od tebe dijeli. I kada mi tu u srcu snažno tvoja riječ odzvoni, nastane muk, vidim dalek je put i postavim stražu na ove usne kada želim ti reći, da još se sramim ovog što hoću, a ne želim to htjeti. Daj da ne budem ja, daj da me nestane u tebi, da postanem znak, znaju meni, da ne budem ja, daj da me nestane u tebi, da postanem znak, da te prepoznaju meni. Odbacujem sve maske kojima se želim od tebe skriti, jer najbolje znam da premalo sam što bih htio biti. I kada mi tu
snažno tvoja riječ odzvoni, nastane muk, vidim dalek je put. I svjestan da nemam ništa od hrabrog da ga prisvojim sebi, borim se snagom ovog srca koje pripada tebi. Drage gledateljice, dragi gledatelji, evo nas u posljednjem dijelu naše večerašnje emisije. Don Damir Stojić je gost, kao što znate. Imamo neko na liniji, čekao nas je strpljivo cijelo vrijeme pauze. Halo, dobro večer. Dobro večer, hvala Isusin Marija. Uvijek, izvolite. Ja bih zapravo posvjedočila neku drugu priču o mladima. Sad se događa, hodam na hodočešće ponekad, pa susrećem jako puno mladih okrenutih vjeri, praktičnoj vjeri. I susrećem mlade majke koje su u crkvi, koje su se vjenčale u crkvi, od roditelja, od majke, na primjer, koja uopće nikad nije vjenčala se u crkvi, i njena kćer ju zapravo nagovara da se vjenča. Mislim, nije usamljen slučaj, ima ih jako puno. Isto tako osobno sam oduševljena mladima kad ih pitam što ih vodi da krenu na hodočešća. Tako, vrlo mladi, 20-ta godina, 20 do 25, kažu da su shvatili napokon otkud sunce dolazi. Pa meni to zvuči jako hrabrujuće, i kako se kod Don Damira Stojića pune studentske dvorane. Ja nikako to ne bih gledala tak crno, i ja mislim da se samo crkva čisti zapravo i da pravi vjernici nikad neće odustati od Boga, kao i mladi. Mm-hmm. To stvari će njima ovo previše slobode. Hvala vam na promisli. Pa to je istina, mislim, to je Kristova crkva. Ovi ljudi koji nekad meni šalju maile, napadaju, ja kako prijatelju, uzaludno se oduprijeti. uzaludno. Krist će pobijediti, nema, gotovo je, mislim. Pa to je istina. I kad čovjek to zna, onda slobodan si. Ne, mislim, slobodan si, nema straha više. Kad je bila tema onih, dakle, razvedenih i ponovno vjenčanih, dakle, čini li vam se tu da je ovaj trend, ova politika Pape Franje možda malo popustljivija prema njima? Kako? Pa, ljudi ga kritiziraju zbog toga. Papa ima, mislim, papinska služba je posebna karizma, i u povijest bilo je mnogi papi koji stvarno su naišli na nerazumijevanje. Recimo, Bogu hvala na jednom Pavla VI, koji je bio isto glas u pustinji, koji je izdao Humane Vitae, unatoč tome što su mnogi bili protiv. Tako da, Papa Franjo, znajući njegov stil, on grčevito pokušava doći do te margine. I ja ga tako tumačim.
I to je jedna margina ljudi koji osjećaju da su stvarno ostavljeni negdje i on sve pokušava učiniti da dođe do njih. I ja ga razumijem jer ti, mislim, mi možemo pričati i ovo i ono, a kad ti uđeš u ispovedonice, kad ti čovjek dođe i kad ti imaš čovjeka pred sobom, ti pokušavaš sve činiti da ga držiš k sebi unutar tabora, ja bih rekao. Jel? Tako da, evo, tako, na to ja gledam. I to nije popuštanje, nego je to jednostavno jedna pastirska briga. I zanimljivo, Isus, kad je govorio o mnoštvu, je bio jako strog. Ali kad je govorio sa pojedincima, kad samo pratimo Isusove nastupe, jel? Kad je on grmio ono Matej 23, kad ono farizeji, amo tamo, ali kad njemu Nikodim dođe na samo. To je druga priča. Dakle, i tu ima nešto. Jel? I Isus je vrlo strog, onako. Ali kad dođe do čovjeka, ti moraš onaj zakon namijeniti na čovjeka. Primijeniti prema njemu. Ne kompromitirajući taj zakon i uzeti u obzir tog čovjeka. I to nije uklesano u kamen kako. I svaki slučaj je drugačiji. I to se zove pastoralna razboritost. Dakle, plivati između te dvije stvari. To znači ne kompromitirati istinu, a imaš čovjeka pred svojim držaka k sebi. Eto. Tako da, pokušava nam dati smjernice i nema gotovih odgovora. Dakle, pokušava nama, svećenicima, pastoralnim radicima, da smjerice u tome. Da li dosta je na udaru kritike zbog toga da je preliberalan, da je antipapa u biti, da ga se tako, mislim... Ma ne, te govore o antipapa, mislim, to su teorije zavjere, to nema smisla. Ja sam čitao, ja pratim neke blogove isto. Ali, na kraj krajeva, evo, Ivana Pavla, gledam ga sad ovdje. Jadan svetac, ali u ono vrijeme i on je bio jako napadnut za neke stvari. Pavao VI, mislim da je bio mučenik tišine, jer je nakon Humane Vitae nikad više nije izdao encikliku. Dakle, kad opet prođemo povijest papinstva, opet ponavljam, ništa novo pod suncem. Samo danas možda smo tako umreženi da mi sve znamo u trenutku. Hiperinformirani zapravo da nam je sve blisko. Imamo jedan poziv pa ćemo ga primiti. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Ja zovem iz Čakovca. Ja sam majka i postavila bi jedno pitanje. Imam čerku od 35 godina koja je bila u braku, crkveno vjenčana i cijeli svoj život hodala u crkvu. Međutim, ona se razvela i sad je napustila crkvu. Živi sa jednim čovjekom. U crkvu jedino je otišla za Uskrs, eventualno za Božić ode. I veli da nema što tamo tražiti jer se ne može ispovijedati, da je ona odbačena od crkve. Mm-hmm. Dakle, jedino me, evo, nedugo razveselila, bila je u Rimu pa je donijela bratu svome majicu na kojoj je slika Svetog Oca Pape bila. Ne znam što činiti, dakle, ja molim svaki dan, ali kuda, kamo uputiti nju? Kako ona može tražiti razrješenje braka ili čega, ne znam. Ok, dakle, ukratko. Ima mali milion ovakvih pitanja i situacija i svaka situacija se razlikuje neke nijanse, ali manje više vjernici imaju pravo i mogu tražiti, u katoličkoj crkvi ne postoji razvod, ali postoji odrešenje braka, proglašenje ništavnost braka. Papa Franjo je u zadnje dvije godine bitno učinio neke bitne promjene, ne u kriterijima, nego u postupku, da je puno lakše sad taj postupak i ubrzan. Dakle, to je jedna olakotna okolnost gdje se vjernik može obratiti crkvenom sudu i tražiti mogućnost poništenja braka ako su uvjeti tu. To je broj jedan. Ako nisu uvjeti prisutne, dakle, to što ta osoba ima tu percepciju da nije prihvaćena, meni je to žao. Ali svaka osoba je dobro došla našoj crkvi. Mi smo, crkva je ko korablja, novina. Svi su dobro došli, ono. Ta osoba se ne može ispovijedati, ta osoba ne može na svetoj pričest, to je istina. Međutim, na svetoj misiji mi se klanjamo Isusu. Ta osoba može moliti, ta osoba može sudjelovati u službi, ta osoba može slušati riječ Božju i slaviti Gospodina. Na kraju krajeva svi smo pozvani, imamo pravo slaviti Gospodina i takve osobe itekako mogu doći na misiju, itekako moraju doći na misiju. Evo ga.
Meni je upravo to zapelo isto za uho. Dakle, ima osjećaj da je odbačena od crkve. Da, dakle, da. Kao da se sama isključila, a u biti osjeća odbačenost. Ja obično, kad mi tako neko dođe, ja pravim, ok, na temelju čega ti baziraš svoj osjećaj? Šta je se, jel netko nešto tebi rekao, pa nije, pa šta je se dogodilo? I obično ljudi čak ne znaju izreći to zato što se nije ništa dogodilo. Nego oni misle da bi se... Da, to je njihova percepcija koja nema temelja. Ja obično prozovem to. Preko, čekaj, šta je se dogodilo? Je li tebe neko prozvao? Je li tebe neko nešto rekao? A malo prije gospođa koja je zvala rekao, zašto vi svećnici više ne opominjete? Ja ne znam kad sam zadnji put čuo da je neko nešto opomenuo. Jer i svećnici se boje. Razumijete? Dakle, ja stvarno mislim da nema osnovu. Možda po nekim selima se zna dogoditi neki šerif ono baš udre po ljudima. Ne znam, ali toga nema više. Ta vremena su prošla, koliko vidim. Tako da mislim da stvarno nema osnove. Ima slučajeve, sigurno, ali ja mislim da većina svećenica se čak boje reći. Tako da, ne znam, evo. Mm-hmm. Zanima me što mi čitali, ne znam jeste li čitali Benediktovu opciju. Dakle, to je knjiga koja govori dakle, o krizi, odnosno biti da je kršćanstvo danas poraženo de facto od sekularizma na neki način. Ne? I završava sa dvije ključne stvari, a one se tiču naše emisije nekako večeras. Kaže, crkva će, odnosno kršćanstvo će zapravo u budućnosti voditi bitku na dva fronta. Jedan je seksualnost, a drugi je tehnologija. Dakle, seksualnost i sve što se pod njom podrazumijeva i od spola, roda, obitelji, braka i tako dalje, a drugi je tehnologije, napredak tehnologije koji je drastično napredovao zadnjih godina. Kako gledate na tu tezu? Benediktovu opciju nisam pročitao, ali sam je dobio sad u 9. mjesecu kao dar. Kad sam bio u Torontu, imam je na engleskom i stoji na mojoj polici i morat ću je pročitati. To je bila najčitanija vjerska knjiga prošle godine u SAD ili pretprošla, ne znam. Mislim da ima tu istine. Na kraj krajeva sestra Lucija je to rekla u pismo kardinalu Kafari, da će zadnja bitka biti na područje braka. I to je biti spolnost. I to je istina. Zato što Bog je život. Zato što muž i žena kad prenose život, oni imaju udio u toj božanskoj naravi. Dakle, to je srž. Ono što Bog jest, a to Bog je život i Bog je ljubav. A muž i žena kad sklope sakramentalni brak, oni su slika i prilika Božija. Oni su sakramenat živoga Boga. Dakle, Bog je život, Bog je ljubav. Muškarac i žena, muž i žena kad uđu u brak, prenose život i izražavaju ljubav. Tako da to je na udaru, jer tu smo najsličniji Bogu. Mm-hmm. Ono što drugo, što Dreher, taj autor, što je rekao, djelomično se slažem, ali više znam od komentara jer nisam pročitao knjigu, ali čini mi se da je jedna njegova teza da će se dogoditi ono što je se dogodilo svetom Benediktu, povlačenje unutar nekih zidina kao što je Benedikt napravio. Benedikt je navodno rekao ovaj svijet je poludio, kao brod koji tone moramo skočiti i plivati za svoj život, pa je tamo u Monte Cassino napravio zidine. I proglasio pravila po kojima da, će živjeti. Da, i najvjerojatnije Benedikt nije znao da će ta kultura se preliti preko zidina i evangelizirati cijelu Europu, ora et labora. Ono što autor u Benediktovoj opciji ima smisla, jest, ne radi se o zidinama, ali svakako vjernici, ona kreativna manjina, sad radim izraza pape Benedikta Emeritusa, da na neki način se moramo povlačiti, ne da se odvojimo od svijeta, nego da stvorimo neko zajedništvo kako bi ponovno evangelizirali svijet. Alistair McIntyre završava svoju knjigu Trebamo novog Benedikta, veliki kršćanski filozof. Ta knjiga je stvarno promijenila moj život kad sam je pročitao na studiji. After Virtue, poslije kreposti ili After Virtue na engleskom se kaže, Alistair McIntyre. Mi trebamo novog Benedikta u smislu netko ko će tako jasno definirati što je to kršćanstvo i prenijeti na svijet. Jer Benediktinci su evangelizirali cijelu Europu. Ezra i Nehemija u Starom Zavetu kad su došli u Jeruzalem, prvo što su napravili su jeruzalemske zidine. Ne da bi se zatvorili, nego da bi nekako skovali svoj identitet i tek onda, jer židovski narod je izabran od Boga, ne da se odvoje, nego Bog ih je definirao po običajima, po zakonu i tako dalje, kako bi privukao druge narode Jahvi gospodinu. To je bio plan A od gospodina. Tako da ima jedna istina ovo što on govori, ali
protiv sam toga da se mi odvojimo od svijeta. Da, i da se to nema. Ja mislim da on to ne govori. Ne govori. Imam jedan poziv pa ćemo ga primiti. Još idemo blizu kraju. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Evo, pitala bi don Damira Stojića. Zanima me, da li postoji u Hrvatskoj vjernička elita i drugo pitanje, često se spominje propovjeda da je bolest tijela posljedica grijeha. Ima i toga. I kako bi mi mogao objasniti kako su sveci, ima ih puno, dosta mladi umirali, recimo prva Sveta Terezija, Mala Terezija. Eto, to bi bila moja pitanja. Može. Hvala lijepa. Okay, hvala lijepa. Hvala. Ono prvo, vjerička elita, ne znam šta se tu, dakle, ne znam odgovoriti na to pitanje. Mislim da nema. To je prvi odgovor. Ovaj zadnji odgovor je mi to sad svježe u glavi, zašto ljudi umiru. Ako gledamo u svjetlo nebo, nije nikad rano umrijeti. Šta znači rano umrijeti? Bog uzima k sebi. Kad je osoba spremna, Bog zna i Bog je izbrojio naše dane. Dakle, ja mislim da je oksimoron reći rano je umrijeti. Šta bi to značilo? Šta je rano? 80 godina, 90 godina, 50, ne znam. Tako da, dragi Bog zna, Dominik Savio je jedan od najmlađih svetaca katoličke crkve. On je plod Don Boskove salezijanske duhovnosti i umro sa 15 godina i ono kao cvijet spreman za gospodina. Laura Vicuña, isto sa 14-15 godina. Sveti Tarcisio, Goretti, to su mladi ljudi koji su ušli u nebo. Mislim, Bogu hvala. Dakle, mislim da se ne može reći da je ikad rano umrijeti. Ne znam šta bi to značilo. Iskreno ne sjećam se drugo pitanje. Drugo pitanje je bilo povezanosti bolesti grijeha. Dakle, o posljedice grijeha. Bolest je posljedica istočnog grijeha. Dakle, u nebu nema bolesti. Jel? I prije pada nije bilo bolesti. Ali, to je u širem smislu, ali u užem smislu riječ, ne mogu reći da ako neko griješi, da će on navući bolest na sebe. Ne mogu to reći, niti to govorim. Ali u nekom širem smislu riječ, svaka bolest kao takva i patnja je plod istočnog grijeha, jer u nebu nema grijeha. Nema ni grijeha, nema ni bolesti, ni patnje. Jasno. Da ne zaboravim, dakle, vidio sam u najavama ovih vaših, i vi ste ih najavili, dakle, duhovnih obnova i seminara o teologiji tijela, koristite jedan pojam katolička seksualna revolucija. Da. To me malo iznadilo. Šta je to? Pa, to je više u duhu novinarstva, koje pokušava, a vi to znate, jel? Svaki urednik novina želi bombastičan naslov da privuče ljude. To je ništa drugo nego to. Ja sam zapravo izmislio taj naslov. Pa što znači? Dakle, to meni pa, je to nekako... Evo, postoji ona seksualna revolucija koja je možda odnijela najviše života od svih revolucija. Jel? Od spolne prenose bolesti, pornografska, smrtna kultura i tako dalje. Što je jedna prava revolucija. Seksualna revolucija 60. godina, što je odnula mnoge živote. Ovo je jedna kontrarevolucija, jedna katolička seksualna revolucija koja ja, za moj pojam, počinje, prapočetak je Pavao VI sa Humane Vitae, a pravi pobornik je, evo ga tu, vidi kako se smije, Ivan Pavao II, koji je imao hrabrost kao studentski kapelan, pazi sad, kao studentski kapelan u Krakao, kao mladi biskup i kardinal, ali i papa, predložiti i nuditi crkvi i cijelom čovječanstvu katolički, kršćanski pogled na ljudsku egzistenciju i na seksualnost, što je prava revolucija i daje odgovor na laži ove prve seksualne revolucije. Hvala. Imamo jedan poziv, ajmo ga primiti. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Uvijek iz Zagreba zovem. Evo, ako jedno pitanje za don Damira, i stvarno mi čast što mogu s vama razgovarati. Evo, ja sam sretno oženjen preko 15 godina, dvoje djece, ali imam jedan problem. Prekid snošaja. Uh-huh. Znači, supruga i ja živimo baš uredan život, volimo se i sve u redu. Da li je to sad kod mene osobno problem, nekakav plan, koliko djece i kada se oženiti i tako dalje. Moram iskreno priznati
da je uvijek bio moj plan imati dvoje djece i kad bi treće došlo, hvala Bogu, neka je živo i zdravo. Ali ja smatram, možda čak i nas dvoje ne mogu za suprugu reći, ali ja smatram da je to ono što sam ja očekivao od života, što sam očekivao da mi Isus, da mi Bog da. Znači, pazim, bit ću direktan, znači pazimo doslovno, znači da onaj nekakav fizički, dok imamo odnos, da dođe ona kao žensko do vrhunca, isto tako i ja. Ali ne završi to sve onako kako bi trebalo biti, znači kad se stvara život, nego evo, prije vremeno se to na drugi način, ovaj način preknem s naša, pa bih htio pitati da li mi doista, iako vjerujemo, volim svog kralja, svog Isusa, da li smo mi u grijehu sa tim, sa tim činom? Hvala. Evo, hvala na odgovor. Hvala vama na hrabrost što ste postavili to pitanje prvo, to su intimne stvari. Ali evo, radi njega i radi slušateljstva, evo, brate, ovako, gledaj, previše, ja vas ne znam, ali previše vas volim da vam uskratim istinu i sad vrijedi ono pravilo, moram vam reći ono, ne što želite čut, nego ono što morate čut, ok? Ono što se sad objasni, takozvani prekinit snošaj, nije u potpunosti ono što naša crkva uči. Zapravo, jest to i grijeh, zato što taj seksualni čin, bračni čin u braku uvijek mora biti izraz ljubavi i ne sumnjam da kod vas i žene je to izraz ljubavi. Mora biti potpun i mora biti otvoren prema životu. Ja razumijem da je to jako teško, ali to je ta istina. I ja bih vas poticao da ne idete širim putem, nego užim putem, križni put, i to je križ. Također bih vas poticao da stvarno istražite mogućnost takozvane Billingsove metoda. Imate Fertility Care u Zagrebu, imate Centar za prirodno planiranje obitelji. Evo, ja svake godine organiziram seminar na Erunu za žene, djevojke, studentice, žena zna se zove seminar. Ja nemam predavanje, ja sam samo organizator. I imamo Kristinu Pavlović koja dolazi, Marija Čurlin. To su fantastične žene koji su proučili. To znanost je i napredovala u tom području. Tako da ja bih vas poticao da stvarno idete prema onoj punini istine i nemojte sebe podcjenjivati da to ne možete, vi to možete i ne bojte se. Biće padova, ali nemoj nikad to prihvatiti kao vaš put, u smislu taj put grijeha, nego ja stvarno mislim da možete. I na kraju, mislim, o ovome bi se stvarno moglo pričati, ali na kraju bih rekao, napomenuo bih nešto iz jednog dokumenta Familiaris Consortio broj 14, Ivan Pavao II govori baš o ovoj temi, kontracepcija i tako, prekinuti snošaj, i kaže, neki misle da je to nemoguće. I on, evo, vidi ga kako se smije. Ali on kaže, ne, to je moguće. I onda on je tada skovao jedan novi izraz koji se zove zakon postupnost zakona, gdje postupno ideš prema savršenstvu zakona. Nasuprot zakon postupnost, gdje postupno razvodnjavaš zakon, nego postupno ideš prema savršenstvu zakona. Možda ste vi, ako vjerujem da još slušate i gledate, možda ste vi u jednoj fazi gdje stvarno mislite da ne možete i padate, ok. A ja vas pozivam da postupno idete prema savršenstvu zakona i ja vjerujem da vi to možete. I nemojte sebe podcjenjivati. Vi ste kršteni, vi ste krizmani, imate darove Duha Svetoga, Isus je živ. Ono, bori se i možeš. I vjeruj mi, bit će veća radost. Jer on sam zna da nešto nije u redu, čim pita. Osjeća da nije to to. Nema punine, nema punina sjedinjenje. Ja? E, tako da nisam ovdje da upirem prst u ikoga, ali sam ovdje da navještam istinu Isusa Krista i nauku naše crkve, da čezneš za tu istinu i, brate, možda ćeš padat, ali nemoj nikad se pomiriti s tim padom. Samo se bori i pobjeda u borbi. Imamo još jedan poziv, ovo je posljednji večer, da ga primimo. Halo, dobro večer. Halo. Izvolite. Dobro večer, Ante iz Zagreba. Izvolite, Ante. Imam jedno pitanje za vas i za vaše gosta. Može, izvolite. Knjiga Frederic Martel. Da li je možda pročitao, da li može nešto reći o tome, a vezano je možda i za večerašnju temu, za Njemačku biskupsku konferenciju i za stanje u Vatikanu, ajmo to tako. Kako se knjiga zove? Zove se, prevedena je na hrvatski, ali ja ću reći na engleski, radi je In the Closet ili Toilet of Vatican. Nisam nikad čuo za tu knjigu, ja isto, ni za autora.
Da, smatram sebe stvarno upućen u ovim temama, jer pratim blogove. Njemačku scenu ne pratim jer ne znam njemački, ali ne znam. Nažalost, nisam nikad čuo za knjigu. Tako baš sam ti opitati, ona je dosta je ona meni osobno na granici, da rečem, sablazni. Pa sam mislio eventualno... Nažalost, evo, nije poznat. Evo, nemojte se ljutiti, probat ćemo se uputiti, pa onda malo da znam. Hvala što ste se javili u svakom slučaju. Hvala vam lijepo. Evo nas, blizu smo kraja emisije Don Damire. Uobičajena naša molitva gosta svećenika za sve naše gledatelje, dakle za sve njihove nakane, za sve njihove potrebe. Nekoliko minuta vas molim da izdvojite i vi. Pa čak i na ovu temu, na temu Božića, ulazimo i u sljedeću godinu. Dakle, evo, tu smo negdje, zbrajamo, oduzimamo, pa vas molim da se pomolite za sve nas koji nas gledaju i koji će nas gledati preko YouTube-a ili interneta. Može. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao gdje su dvoje i troje u Tvoje ime, da si Ti prisutan. Slavimo Te, hvalimo Te i blagoslivljamo Te, zato što nas smatraš dostojnim da se Ti možeš uprisutiti među nama, a mi se osjećamo nedostojnim. Gospodine Isuse Kriste, ja Te molim da izliješ obilje svoga blagoslova nad nama i na svim slušateljima i gledateljima večeras. Ja Te molim, Gospodine, da nas krstiš u Duhu Svetu. Oživi milost i milost i vjeru naše krštenja. Oživi sedam darova Duha Svetog, oni koji su krizmani, i oživi milost, sakramentalnu milost, svi oni koji su vjenčani. Gospodine Isuse Kriste, Ti si nas stvorio na svoju sliku i priliku, muško i žensko si nas stvorio. Svrni svoj pogled na sve djevojke, na sve žene. Gospodine, oni su hramovi Duha Svetoga. Otvori njihove oči da oni sebe gledaju, vide onako kako ih Ti gledaš. Gospodine, ja Te molim da izliječi sve rane, sve djevojke koje su, i žene koje su negdje ranjene zbog grijeha drugih, zbog vlastitih grijeha. Očuvaj ih od posljedica njihovih grijeha. Gospodine, oslobodi ih osjećaj krivnje, oslobodi ih osjećaj manje vrijednosti. Oslobodi ih, Gospodine, od svakoga zla i napasti. Prvi napasnik je nasrnio na ženu, na Evu u Edenskom vrtu. Gospodine, taj napad još uvijek se nastavlja. Zato štiti ih. Ja ih sve stavljam pod zaštitom Tvog prečistog srca i predragocijene krvi. Gospodine, posebno Te molim za one žene, one djevojke koji su ranjeni na području svoje spolnosti, koje ne prihvaćaju svoj identitet, oni koji su ranjeni bilo gdje tu na tom području od muškaraca. Gospodine, izli obilje Duha Tješitelja nad njim, da mogu opraštati, da mogu sebi oprostiti, i preobrazi njih, Gospodine, izliječi njihove rane, izliječi njih. Smjerno pogledaj sada sve mužove, sve momke, sve dečke, sve očeve. Gospodine, posebno oni koji su izdali svoju muškost negdje gdje nisu izvršili svoju ulogu zaštitnika. Gospodine, oni koji nisu stali u svoja djela, uzdigni ih, Gospodine. Izvadi iz njih srce od kamena, daj im srce od mesa. I po zagovoru svetog Josipa, Gospodine, daj da budu muževi, pravedni. Gospodine Isuse Kriste, ja Te molim sada da otvoriš naše oči, da prepoznajemo svoje dostojanstvo. Mario, majko naša, zagrni nas svojim plaštom ljubavi, da se prestraši svaki neprijatelj i zagovaraj za nas pred Tvojim Sinom Isusom Kristom. Gospodine, ja Te molim da blagosloviš našu hrvatsku domovinu, posebno oni koji su ranjeni u ratu, koji su izgubili drage osobe, posebno za naše branitelje, Gospodine, koji su ranjeni dušom i tijelom. Izliječi ih, ozdravi ih, Gospodine. Izli svoj duh, Gospodine, Duha Svetoga, našu hrvatsku zemlju, našu hrvatsku domovinu, da ovdje u našoj domovini vlada mir, pravednost i radost. Oslobodi nas od zavisti, od oholosti, Gospodine, i daj da samo Tebi služimo, da našoj domovini vladaju evanđelske kreposti i vrednote. Blagoslovi nas, Gospodine, i čuvaj nas ovu noć, podari nam miran san, mirnu noć, podari nam zdravlje duše i tijela, i podari nam radost i mir. Evo, možemo sad izmoliti zdravo Mario. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amin. I blagoslov svemogućeg Boga po zagovoru svete obitelji
Marije Josipa i po zagovoru blaženog Alojzija Stepinca, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Evo, hvala vam, Don Damire, na gostovanju. Sretan vam Božić i sve najbolje vam želim. Hvala i sretan Božić svima. I vama, dragi gledatelji, blagoslovljeni blagdani, sretan Božić i sve najbolje u novoj godini. Vidimo se dakle sljedeće godine. Ovo je posljednja emisija ove godine. More milosrđa, nastavljamo dalje za 2 tjedna. Ostanite s nama i dalje do ponoći u klanjanju presvetom oltarskom sakramentu. Laka vam noć. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Gospodine svemogući Bože, Bože vječne ljubavi, Bože Oče, Bože Sine, Bože Duše Sveti, o presveto trojstvo, Bože ljubavi, Bože zajedništva, Bože topline, Bože totalnog sebedarja, Ti nisi dalek, Ti si blizak. Ti se uvijek daješ i uvijek svakoga primaš. Ti nikoga ne odbacuješ od sebe
i sa koga privlačiš. Ti si Bog kome je stalo. Ti si vječno suosjećanje. Gospodine, ti si nas želio. Ti si svakoga poimenice mislio. I zato i jesmo. Mi postojimo jer ti jesi. Mi živimo jer ti nas želiš. Ti koji si sami život. Ti koji si živ. Želiš i da mi živimo. Kada si stvorio čovjeka i ženu, gledao si na svoga sina. Gledao si na Isusa Krista. I po svome srcu. I po svome životu. Nas si stvarao. Stoga nemamo mira. Nemamo punine. Dok god u tebi ne prebivamo. Ti nas uvijek privlačiš. Ti nas uvijek pozivaš. Ti se uvijek nama daješ. O Gospodine, Bože naš, kako li je lijepo ime Tvoje na svojoj zemlji. O Gospodine, učini novo sve i obnovi naša srca, obnovi naše duše, obnovi naše živote, obnovi naše odnose. Pali smo, sagriješili smo, udaljili smo se od ljubavi, ali Ti si nas tražio. Ti si nas pogledao ljubavlju. Ti si nas izliječio i pozvao da te slijedimo i da više ne griješimo. Pomozi svemogući Bože. Pomozi Isuse, crkvi svojoj. Da živi uvijek i za uvijek. Samo s Tobom i za te. Jer Ti si glava naša, a mi smo tijelo Tvoje. Jer, Gospodine, Tebi pripadamo i bez Tebe ne možemo. Ni dati sebi smisao, ni dati sebi život. Jednostavno, Gospodine, bez Tebe nedostaje nam nešto. Ono bitno, ono sržno, ono što nas čini čovjekom, ono što nas čini tim željenim i savršenim stvorenjem. Hvala Ti, Gospodine, što nas toliko voliš, što nas toliko želiš, što si nam dao slobodu, koja često nam je i problem. Ali Ti, Gospodine, želiš nas takve, slobodne. Da Te u slobodi tražimo, da Te u slobodi biramo i da u slobodi živimo. Je
više od same pjesme, nešto mnogo dublje donosim tebi nada. Pronićeš dušu moju, vidiš srce moje, kuca li ono za tebe. Dolazim ponovo bliže tebi, jer važan si ti, važan si ti, Isuse. Oprosti, Gospode, za sve drugo, kad važan si ti, važan si ti, Isuse. Vječni kralju moj, neizrecivo si vrijedan ti. Slaba, bezvrijedna, sebe predajem da te proslavim. Više od same pjesme, nešto mnogo dublje donosim tebi nada. Pronićeš dušu moju, vidiš srce moje, kuca li ono za tebe. U evanđelju Gospodinove nedjelje, dok slavimo svetkovinu Krista Kralja, svega stvorenoga, prva stvar što mi pada na pamet jesu kruna, prijestolje, moć, snaga, kraljestvo. Ali Gospodine, kako često razmišljamo samo ljudski, kako često pokušavamo i tebi staviti ljudske karakteristike kako mi zamišljamo. Ali ti si, Gospodine, skroz jedan drugačiji kralj. Kralj koji umjesto krune na glavi nosi trnovu krunu. Kralj čije prijestolje je križ, drvo našega spasenja. Evanđelju po Luki, koje crkva čita ove godine, tri puta ljudi tebi govore isti refren. Prvi put svećenici, drugi put vojnici, a treći put čak i onaj koji je zajedno s tobom razapet, onaj koji je pored tebe. I svi oni kažu jedno te isto. Ako si kralj, spasi samog sebe.
Gospodine, zašto uvijek mislimo da biti jak, da biti moćan, da biti netko i nešto, znači misliti na se? Zašto, Gospodine, još uvijek kada mislim na kralja, kada mislim na tebe, kada mislim na sebe, na svoje uloge, na svoje zadaće, mislim da je važno biti netko i nešto? Zašto, Gospodine, ja svećenik, kršćanin, otac, majka, brat, nastavnik, trener, političar ili običan radnik, zašto mislim da moram misliti na sebe, da moram spasiti sebe, prvo sebe, a onda ostale? Gospodine, i meni dolazi spontano da mislim da onaj koji je netko prvo misli na sebe, a ti, Gospodine, ne. Ti, Gospodine, na tom križu ćeš ostati. I ti nećeš spasiti sebe. Ti dok umireš, dok patiš, dok živiš posljednje sekunde svoga života, misliš na mene. Misliš na nas. Misliš na svoju braću i sestre. Misliš na one za koje daješ svoj život. Istoga, Gospodine, ti ne misliš na sebe, nego misliš na one koje ljubiš. Gospodine, zato si kralj. Kralj si jer cijelo vrijeme, bez obzira na kušnju, na napast, na poticaj tvoje okoline, bez obzira na moje nerazumljevanje i neprihvaćanje, ti, Gospodine, umireš radi ljubavi. Ti, Gospodine, daješ život da bi ga drugi mogli primiti i da bi drugi po tvom životu mogli živjeti. Stoga gesta koju mi ne razumijemo, stoga smrt koju mi ne prihvaćamo, stoga bol i žrtva koja je prisutna u našim životima, zapravo je samo put i način kog ti, Gospodine, ćeš spasiti svijet. Pomozi, Gospodine, i danas crkvi svojoj, svakom čovjeku i svakoj ženi, da prihvaćajući vlastite križeve, da prihvaćajući i svoje slabosti, znademo prepoznati tebe, razapetog još jednom uza nas i s nama, i da znademo da samo prihvaćajući tvoju ljubav i vjerujući u tvoju ljubav, moći ćemo doći do spasenja. Gospodine, ti si kralj. Budi kralj naših srdaca. Budi kralj naših odnosa. Budi kralj naših života. Budi kralj naših obitelji. Budi kralj naših zajednica. Budi kralj crkve svoje. Gospodine, učini da svi oni koji imaju uloge u vodstvu, u animaciji, odgovornosti u odgoju, da znaju služiti, da znaju sebe davati, da znaju sebi umirati, jer samo si ti kralj. A ti si kralj koji na križu daje samoga sebe. Gospodine, pomozi crkvi svojoj da shvati da bez Euharistije ne može živjeti. A ti u Euharistiji, Gospodine, uvijek crkvi kažeš: dođite i jedite svi. Dođite i pijte svi. Ovo je moje tijelo. Ovo je krv moja koja će se za vas predati. Pomozi, Gospodine, crkvi svojoj da u tebe gleda i tebi vjeruje. Da od tebe živi. Da živi za druge, da živi za tebe. Bez straha za sebe. Bez straha za svoje. Jer ti, Gospodine, i da mi je dolinom smrti proći, bit ćeš uza me.
Gospodine, u molitvi Oče naša, često izgovaramo riječi, a bez da na njih mislimo. A to je molitva, Gospodine, koju si nas ti poučio. To je molitva, Gospodine, koja sadrži sve ono što si nas htio poučiti. To je molitva koja je u Evanđelju u malom. Gospodine, tu si molitvu ostavio svakom svom učeniku, jer su zavapili, nauči nas moliti. I rekao si nam da kad molimo, kažemo Oče. Pomozi mi, Gospodine, da zastanem na svaku riječi. Da promislim, da se zahvalim, da se naužijem, Gospodine, Tvoje prisutnosti i Tvoje dobrote. Molitva Oče naša je molitva koja me otvara prostranstvu, dubini, koja mi pomaže da izađem iz sebe i svoga. Jer cijelo vrijeme u molitvi govorim tebe i tvoga. Gospodine, nisi me naučio molitvu da kažem Oče moj. Rekao si nam da kažemo Oče naš. Naš, moj, tvoj, njegov, naš. Otac sviju, Otac svakoga. U molitvi će naša, Gospodine, kažemo dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Pa eto, Gospodine, večeras s cijelom crkvom želimo te moliti da napokon postane kraljestvo Tvoje. Na nebu i na zemlji. A to će se dogoditi kada ja
ti, mi, to prihvatimo. Tebi povjerujemo i tebi dopustimo da zakraljiš u našim srcima. O Kriste, Kralju vjekova, o svemoći Božje, živio Krist Kralj. Gospodine, ne s krunom na prijestolju, ne našim držanim stjegovima, ne na zidovima, nego našim srcima. Gospodine, učini da postaneš vladar svojih sinova i kćeri. Da budemo jedno, da jedan drugomu pripadamo, ne samo željama i snovima, ne samo planovima, ne samo jednoga dana, nego sada i ovdje. Gospodine, to je želja crkve Tvoje. Zatim vapi. To je želja nebeske crkve koja moli za zemaljsku. To je želja proslavljene crkve koja moli za onu koja se još uvijek bori. To je želja svakog stvorenja, od najmanjeg djeteta koji još utrobi majke, pa do onog starca i starice koji broju dane i čekaju tren da te ugledaju licem u lice. To je želja, Gospodine, tolikih napačenih, iskorištenih, razočaranih, bolesnih. Gospodine, i mi ti vapimo večeras onu istu molitvu koju si nas ti naučio, a u njoj tvome srcu prinosimo sve one za koje crkva moli. Gospodine, molimo te po nakanama Svetog Oca Pape, molimo te po nakanama crkve, molimo te za sve one koji su daleki, bolesni, za one koji su te napustili, za one koji te ne poznaju još uvijek. Molimo te za sve zaranjene, usamljene. Gospodine, i mi zajedno vapimo molitvu koju si nas ti naučio. Recimo, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Divno je dakle tajni ovaj, klanjajmo se smjerno mi, stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjeka, aleluja. Pomolimo se.
Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio u spomenu muke svoje, daj nam, molimo, tako častiti sveta tajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Hrist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Hrist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagosloven Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagosloven Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagosloven Sveti Duh utješitelj. Blagosloven Sveti Duh utješitelj. Blagoslovena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagosloveno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Bye.